Dobro je bilo dok je išlo, sad je stalo, znači nema pomaka. Ono što je bitno, to je da sad se taj kredit prenosi na komunalac, a komunalac bi trebao biti servis građana. Ovaj kredit će naravno servisirati građani Koprivnice kroz uplatnice svoje koje će dobiti. Htio bih vas samo podsjetiti na zapisnik sa sjednice od 29.3.2012. godine, točka 5, gdje se predlaže gradskom vijeću da dade trgovačkom društvu Trg d.o.o. suglasnost za kreditno zaduženje od 31 milijun kuna za investicije izgradnje sustava uštede energije i novi sportsko-rekreacijski sadržaj na gradskim bazenima i za kupnju nekretnine, to je za novu investiciju kojom se planira pokrenuti novi financijski i profitni ciklus prema investicijskom planu koji je izradio Trg. A radi se o kupnji jedne nekretnine koja će se uskoro pojaviti na dražbi. Ta nekretnina koja se pojavila na dražbi zove se zgrada Peveca i plaćena je 29 milijuna kuna. Ovdje imam zapisnik sa ročišta gdje se vidi da je zadnji ponuditelj dao ponudu na cijenu od 18 milijuna kuna, a Trg je na tu ponudu od 18 milijuna kuna, ničim izazvan, dao ponudu od 27 milijuna kuna. 9 milijuna kuna više od PBZ-a. Zašto je to tako? Gdje je tu bio zdrav razum? Zašto nisu dali 18 milijuna i 100 kuna? Mogli su dati. Nego su automatizmom digli ponudu na 27 milijuna kuna. Nekretnina koja nije profitabilna, koja ne donosi dobro građanima Koprivnice. Govorilo se da se tu spašavaju radna mjesta. Nije istina. Ta radna mjesta bi ostala, 100% sam siguran, ili Perec imao interes da posluju u Koprivnici. Nego se radilo o čistom mešetarenju. To mešetarenje sad nas košta puno više. Ovaj kredit koji se sad prolongira, koliko košta ta prolongacija kredita? I koliko će, nakon određenog vremena, koliko će u stvari ta zgrada Peveca koštati? To je sad pitanje. Činjenica je da se iz prihodovne strane više ne može ni servisirati ni kamata. A sad je došla i na red glavnica. Evo, toliko za sad. Zahvaljujem. Kolega Tetec, izvolite. Nećemo podržati. Kolega Tetec, izvolite. Kaj? Ne, ti. Pa ti si rekao da ideš iza te... Izvoli onda. Da. Poštovani kolege, pa evo, nešto je kolega Kavgić govorio, ja ću iskoristiti taj svoj termin i vrijeme koje imam. Prvo da malo kronološki podsjetim sve nas, da nam povratim tu priču, a to je da je Trg 2012. godine digao kredit za Pevec. Sa rokom otplate na 7 godina i počekom od 2 godine. 30.6. ove godine ističu te 2 godine. U ožujku 2014. u pregovorima s bankom dogovoreno je prolongiranje za još 3 godine i rok vraćanja na 10 godina. U međuvremenu, odlukom većine u gradskom vijeću, Trg prelazi u vlasništvo komunalca koji zaključuje dodatni ugovor jer nije u mogućnosti početi sa otplatom 30.6.2014. godine. Novi kredit, koji će danas biti ovdje većinom glasova donesen, počinje sa otplatom 2017. godine i traje do 2027. godine.
i moram reći da ste digli kredit 2012. i današnjom odlukom u idućih 15 godina zadužujete građane grada Koprivnice. Možemo mi pričati šta hoćemo, ali ovo su činjenice. I bitno je da će u iduće 3 godine još biti naplate kamata koje su se plaćale i protekle 2 godine. Ako već raspravljamo i zaključujemo na jednoj od sjednica da jamnina u Pevcu pokriva obveze prema bankama, to ste ovdje tvrdili, a mi smo bili svjesni toga da najamnina u Pevcu ne može pokrivati obveze. Ovom odlukom, budemo iskreni među nama, ovdje svi ne rješavamo ništa, samo dovodimo, i to ću posebno ponoviti, dovodimo grad Koprivnicu u bankarsko ropstvo do 2027. godine, što je krajnje neodgovorno, ali nažalost i daje rješenje kako se gospodari i zašto danas u Koprivnici nema novca. Na to kao oporba upozoravamo od samog početka i to činimo već godinama. Naravno, slušali nas niste i stalno ste nam ponavljali kada smo uvijek izlazili van da mi nešto ne razumijemo, jer je krajnji cilj ipak to da vi ste ti koji skrbite za građane grada Koprivnice. Ovo neću reći politički, ali možda ću biti malo pragmatičan, a to je da ste, budemo iskreni, svi ovdje među sobom izabrani na rok od 4 godine, a ne na 15 godina, i mene čudi otkud vam uopće hrabrost da se zadužujete na toliki rok. Ova odluka isključivo produžuje agoniju na štetu građana grada Koprivnice i mi ju sigurno nećemo podržati. Ali bit ću ovaj put možda jedan korak ispred, pa ću reći da i ostalim kolegama u gradskom vijeću, bez obzira na naziv i na političku stranku, savjetujem da kad razgovaramo o takvim stvarima, razmislimo prije dizanja ruku. I ono na kraju samo jedna digresija i pitanje, i zanima me da li je taj kredit jamstvo grada Koprivnice. Hvala lijepa. Zahvaljujem. Kolega Tetec, izvolite. Kada sam prije ne znam koliko sjednica gradskog vijeća govorio ovdje za govornicom o Pevcu, upotrijebio sam riječ mešetarenje, pa sam izazvao veliku reakciju kod gradonačelnice koja je rekla da se grad ne bavi mešetarenjem. Danas tu riječ koristi gotovo svi gradski vijećnici i čujem u medijima i ostale političke stranke govore o mešetarenju sa zgradom Pevca, što znači da u onom momentu nisam upotrijebio krivu riječ, bila je dobra riječ, to je čisto mešetarenje. To mešetarenje će pokazati svu svoju štetu u narednom periodu. Ovo što je pričao kolega Ernest, zadužit ćemo sve naše nasljednike ovdje u gradu, a znakovito je prolongacija od 3 godine, što termin pada mjesec dana nakon lokalnih izbora koje će se održati. Znači, riješili smo problem do sljedećih izbora samo. A onda će novi saziv gradskog vijeća vjerojatno razmišljati šta dalje. 5 godina počeka na otplatu glavnice košta, puno košta. Ja uvijek kažem, uvijek se probam ponašati onako kako se doma ponašam. Probajte, ako imate kredita, skoro svi od nas imaju kredite, otići u banku i recite da nećete 3 godine otplaćivati kredit, pa ćete vidjeti koliko vas to košta. Znači, nije to gratis. To je opet dodatno košta više od onoga što smo planirali. 19.000 eura je mjesečna kamata. Ako dobro računate, puta 60 mjeseci, oko 8 miliona kuna ćemo platiti za 5 godina. Samo kamatu nećemo ni lipu u glavnice otplatiti. To je 8 miliona. Ali ja osobno mislim da trenutno nema boljeg rješenja. Možda ovo je jedino rješenje trenutno. Ali pitanje je zašto smo se doveli u ovu situaciju. Ko je kriv da smo se našli u ovoj situaciji? Kad bi sad trebali naći neko pametno rješenje, nema ga. Stvarno ga nema. Ali ja postavljam pitanje, zašto smo se uopće doveli u tu situaciju?
Sve ovo što su prethodnici moji govorili stoji. Gradsko vijeće je donosilo odluku na slijepo. Niste ni znali, ja nažalost nisam bio ovdje, niste ni znali što ste odlučili, samo ste znali da ste odlučili da ćete dati 27 milijuna za jednu zgradu, jako dobru akviziciju. Čudno je i kupljena je za 27 milijuna. Čudno kako ste znali tjedan dana prije za koliko će biti kupljena. Hoću samo reći, nadam se da će se taj problem vrlo brzo riješiti, jer ovo je teret koji grad neće moći podnositi u budućnosti. Hvala. Zahvaljujem. Ima kolega Lisjak. Evo, ne bi se javio, a kolega Tetis veli da nema pametnih rješenja, a u uvodu kad su bi kad na prvoj točki ja sam dao jedan prijedlog. I ja ću ga opet ponoviti. Možda nije u planu proširenje tržnice, ali možda je pametno zamijeniti ovaj prostor za prostor pevca. I naravno da znam tko je vlasnik i hvala vam što ste me podsjetili, ali nisam bio 100% siguran jer međuvremeno je bilo moguće da se vlasnik promijenio. Pa recimo da sam tu išao na slijepo i očigledno sam pogodio, jel? I drago mi je da je vlasnik taj koji je. Dakle, u slučaju da je to Podravkino vlasništvo, siguran sam da bi vlasnik dobro znao što napraviti sa zgradom pevca i da ne bi tražio poček od 3 godine, već bi se ga riješio po nekakvoj dobroj cijeni ili bi sklopio nekakve dobre poslovne dogovore sa svojim partnerima i iskoristio ga na povoljan način. Smatram da pevec ovom gradu uopće ne treba. A ako je kolega Tetec dobro izračunao dodatnih 5 milijuna kuna samo za kamatu, mislim da je dovoljno, da su dovoljna sredstva da se ovaj prostor fino uredi i da se proširi gradska tržnica koliko god to neko smatra da nije potrebno. Ovako ćemo imati nešto svoje, korisno ćemo uložiti novac i znaćemo za koga je namijenjeno, za građane grada Koprivnice. Hvala. Ne možeš repliku dati jer je otišla diskusija dalje. Ti si trebao odmah reći replika. Ne, odmah nisi uopće digao ruku za repliku. Molite se. Kolega Suvan. U redu, za diskusiju se možeš javiti, to je u redu, ali i za kolege Suvalja sad. Poštuj proceduru. Ja opet ponavljam s ovog mjesta i ponavljat ću vjerojatno dok budem gradski vijećnik. Ako smo ovdje nas 21, u pravilu 20, gospodinu Švaca nema nikako. I slikovito rečeno, ako vladajuća pozicija zastupa, slikovito govorim, 11.000 glasača, ovo ovdje pozicija zastupa 10, govorim slikovito da bih mogao omjer 11-10. I trebamo zajednički donositi odluke. Nevjerojatno je, sad kad je rekao Darko koliko je to novaca, ja sam tam pokušao izračunati, za te novce bi se moglo riješiti more problema u gradu Koprivnici, ono za što je grad Koprivnica zadužen, gradska vlast. Sad opet da se ne vraćam na školu, da se ne vraćam na kuhinju stari grad, da se ne vraćam na primjer ovdje ovaj asfalt na nogometnom igralištu Anton Nemčić Gostovinski, toliko je stvari koje bi se mogle riješiti. Ja sam imao tu nesreću da sam radi bolesti htio prolongirati kredit na 6 mjeseci moratorij. Prije, iako je bila pod navodnike smrtna bolest u pitanju, banka me nije htjela čuti. I siguran sam da to nije samo ta kamata, da tu ima još promjena ugovora, ne znam kako te sve stručne nazve, aneks ugovora, da se to još plaća javno bilježnička naknada, to nije tako malo novac. I opet ja nisam bio u to trenutku, u to vrijeme dok se o tom raspravljao, čak kao građanin nisam o tom ni vodio računa, ali očito je ogroman propust koji mi sebi više ne smijemo dozvoliti za jednu običnu stvar o kojoj ćemo u budućnosti treba donositi odluke. Zato s ovog mjesta još jednom pozivam bilo što da se u budućnosti događa, da svi budu uključeni. Jer ovdje se stječe dojam, zna se unaprijed što će biti bez obzira što netko drugi misli. Iako je to politika, iako je to, kako ste vi rekli, gospođa gradonačelnica, evo, i draž svega toga, ali nije ovo sada draž, ovo nama svima muka. Hvala lijepa. Zahvaljujem. Kolega Forjan, izvolite.
Evo, bit ću vrlo kratak. Kolega Tetec je spominjao rješenja. Pa evo, ja ću sad ovdje javno reći nešto o čemu smo mi razgovarali i raspravili, a to je da se Pevec izdvoji iz trga i proglasi stečaj. Na taj način bi se banke namirile i to je, nažalost, jedan jedini način bio. O tome nas niko nije ništa konzultirao, o tome nas niko ništa nije pitao i danas se nalazimo u takvoj situaciji u kakvoj se i nalazimo. Bolje spriječiti nego liječiti, međutim to imamo danas što imamo. Zahvaljujem. Ima još zainteresirani za raspravu? Ako nema, zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o davanju suglasnosti trgovačkom društvu Komunalac d.o.o. za izmjenu roka vraćanja. Šta? Zaključio sam raspravu. Dobro. O davanju suglasnosti trgovačkom društvu Komunalac d.o.o. za izmjenu roka vraćanja dugoročnog kredita broj 511-01-59935. Tko je za? Protiv? Konstatiram da je sa 11 glasova za, 9 protiv, prihvaćena odluka gradskog vijeća. Točka 6. Prelazimo na 6. točku dnevnog reda. To je donošenje izmjena i dopuna proračuna grada Koprivnica za 2014. i projekcije za 2015. i 2016. Molim predsjednike odbora koji su razmatrali te izmjene, svaki svoje nadležnosti da iznesu stavove odbora, pa prvo molim Sandu Sinjeri da iznese ispred odbora za proračun i financije. Odbor za proračun i financije je većinom glasova podržao prijedlog izmjene i dopuna proračuna grada Koprivnice za 2014. godinu i projekcije za 2015. i 2016. 4 za i 2 protiv. Dobro. Zahvaljujem. Molim kolegu Stanislava Biondića da je iznese stav Odbora za gospodarstvo, razvoj grada i zaštitu okoliša. Odbor za gospodarstvo je glasao sa 2 glasa za i 2 glasa protiv. Za izmjene i dopune proračuna grada Koprivnice za 2014. godinu i projekcije za 2015. i 2016. godinu iz nadležnosti odbora. Hvala, molim Helenu Hećimović, predsjednicu Odbora za prosvjetu, znanost, kulturu i sport, da se iznese stav odbora. Odbor je sa 3 za i jednim suzdržanim podržao prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Koprivnice za 2014. i projekcije za 2015. i 2016. godinu iz nadležnosti. Zahvaljujem. Molim Petra Stapara da iznese stav Odbora za zdravstvo i socijalnu skrb. Odbor za zdravstvo i socijalnu skrb je jednoglasno podržao prijedlog izmjene i dopuna proračuna grada Koprivnice za 2014. godinu i projekciju za 2015. i 2016. godinu. Zahvaljujem. Molim Mariju Vedriš, predsjednicu Odbora za izjednačavanje mogućnosti socijalne integracije, da iznese stav odbora. Odbor je jednoglasno podržao prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Koprivnice za 2014. godinu i projekcije za 2015. i 2016. godinu iz nadležnosti odbora. Zahvaljujem. Molim Željka Vugrinca, predsjednika Odbora za obitelj i mlade, da iznese stav odbora. Odbor je sa 4 glasa za i 2 suzdržana podržao prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Koprivnice za 2014. godinu, projekcije za 2015. i 2016. godinu iz nadležnosti odbora. Hvala. Zahvaljujem. Da li gradonačelnica kao predlagateljica hoće uzeti riječ? Izvolite. Evo, poštovani vijećnici, pred vama su izmjene i dopune proračuna grada Koprivnice 2014. sa projekcijama 2015. i 2016. Glavne, da tako kažem, točke na koje bi se referirala su prihodi poslovanja koji se smanjuju za
prihodi od poslovanja koji se smanjuju za 64.000 kuna i prihodi od prodaje nefinancijske imovine za 11.579.000 kuna. Rashodi koji se smanjuju za 2.720.000 kuna koji se odnose na rashode poslovanja koji se povećavaju za 2.476.000 kuna i rashodi za nabavu nefinancijske imovine smanjuju se za 5.197.000 kuna. Razlika viška i manjka je 8.922.000 kuna. Kod računa financiranja primici od financijske imovine i zaduženja su predviđena sa 22 miliona kuna, to je kredit. I izdaci za financijsku imovinu otplate zajmova 1.600.000, to je ako ste pomno pratili vezano za po razdjelcima 1.600.000 kuna, to je povrat duga DGU koji smo dužni vratiti. Znači, minus smo imali od prijašnjeg perioda 11.477.000 kuna. I ovaj minus od 1.270.000 kuna 974 je smanjenje našeg proračuna na 157.307.720 kuna. To su ove glavne stavke, a nadam se po diskusiji kada ćete diskutirati, uvjerena sam da ćete diskutirati, pa možemo onda vezano za sve ove prihode i rashode, jer u određenim razdjelcima, odljecima došlo je do poslagivanja, smanjenja, negde smanjenje, negde povećanje, ali u diskusiji mislim da možemo detaljnije objasniti sve ono što je ovdje vama i dostavljeno. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Kolega Forjan, izvolite. Pa, evo ja ću svoju raspravu sažeti, bit ću kratak, ali počet ću na vrlo znakovit način, a to je članak 87, 136/12 zakona o proračunu Republike Hrvatske. Ja vas molim za pažnje za 2-3 rečenice, te da svi zajedno poslušamo. Ukupne godišnje obveze jedinice lokalne područne samouprave iz članka, kao što sam rekao, ovog zakona, može iznositi najviše do 20% ostvarenih prihoda u godini koja prethodi godini u kojoj se zadužuje. Što znači, ako su prihodi u prošloj godini u gradu Koprivnici iznosili negdje oko 120 miliona kuna, onda godišnja rata svih kredita ne može biti veća od 24 milijuna kuna. U to, napominjem, se računaju i krediti u kojima je grad jamac, kao i sve ostale obaveze. I samo da spomenem u ovom uvodnom dijelu, kad govorimo o zakonu, onda moram spomenuti naravno i prekršajne odredbe članka 124, koje jasno glase: novčanom kaznom od 500.000 do 2 milijuna kuna kaznit će se za prekršaj pravna osoba ako se jedinica lokalne samouprave zaduži suprotno gore navedenom članku 87. Mislim da sam bio dovoljno jasan. I upozorio što nam se može dogoditi ako nastavimo sa ovakvim, ja ću biti slobodan i reći, glupostima. Jer ovo pomalo prelaže u gluposti i ja želim naravno ovdje razgovarati, ako treba i duže, upravo tim našim zaduženjima. Ono što ću reći o ovim dopunama, izmjenama, upravni odjel za izgradnju grada u vašoj preraspodjeli ostaje bez 7 miliona kuna. Upravni odjel za europske poslove bez 1 miliona kuna. I kreše se novac za poticanje europskih projekata, to je ono što je pitala kolegica Kovačević na samome početku gradskog vijeća. Jedino što je pozitivno iz ovoga je pomoć koja se povećava za socijalno ugrožene građane, kojih je nažalost previše, i tu mislim da se nemamo potrebe svi hvaliti, jer to je na kraju krajeva žalostno, ne zahvaljujući nama, nego općenito situaciji koja je. Ovakav i ovaj rebalans je isključivo rezultat vašeg rada. Konstantno, zadnjih par godina, to se zadnjih par godina posebno vidi,
prikazujete racionalizaciju i preusmjeravanje sredstava gdje je najpotrebnije, dok s druge strane grad zadužujete sve više i postajete, kao što sam rekao u prethodnom pitanju, bankarska meka. I mi kao klub vijećnika ne da nećemo podržati, nego nismo ludi da podržimo ovakve izmjene i dopune, jer stvarno nisu u skladu sa ovim vremenom u kojem danas živimo, isključivo su dugoročno na štetu građana grada Koprivnice, jer ne idu u smjeru štednje, nego idu u smjere većih i novih zaduženja. Zahvaljujem. Kolega Kavić. Mi laboristi smo i do sad upozoravali da je proračun u prihodovnoj strani nerealan, a u rashodovnoj strani da je megalomanski, i sad imamo priliku tome svjedočiti. Gotovo svi korisnici proračuna morat će se odreći jednog dijela planiranih sredstava, osim naravno Sveučilišta Sjever, kojem se obilno ponovo diže, povećava iznos, više od 2 milijuna kuna. Nadam se da će se jednog dana otvoriti vrata i kampusa, da mi gradski vijećnici, evo, koje donosimo takve odluke, možemo vidjeti što se tamo radi, gdje se troši gradski novac. Vezano za onih 400.000 kuna koje se sad briše iz proračuna, koje se odnosi na video nadzor u centru grada, mi smo i prije smatrali da je to jedna obična glupost, da nema stvarno nikakve realne potrebe da se uvodi Big Brother u centru grada, budući da sve te novčarske institucije koje obavljaju svoju djelatnost, od kladionica, banaka, zlatarice i tako dalje, moraju po zakonu, a i zbog osiguravajućeg društva, imati svoj osobni video nadzor, i mislim da je velika većina grada pokrivena tim. Pa predlažem, evo, da u budućoj projekciji proračuna za 2015. godinu, mjesto tih 400.000 kuna koje ste mislili ovdje potrošiti, da se napravi jedno zimsko kvalitetno igralište za djecu. O zadruženju novom, to nije zadruženje za budućnost. To je krpanje rupa iz prošlosti, lošeg vođenja i nekvalitetnog vođenja grada. Znači, ovo nije zaduženje za perspektiva razvoj grada, nego za nešto što se već napravilo. Naravno, tu su bili izbori, trebalo je građanima sagraditi, a je bilo i vrijeme da se sagradi mrtvačnica. Proračun se ne može puniti bez radnika, ljudi koji proračun pune, koji su na svojim radnim mjestima. Mi smo ih humano u kolonama iz tvornice preselili na Zavod za zapošljavanje. I sad nedostaje. Nedostaje novac da grad može realno funkcionirati. Bojim se da u budućnosti grad će se sve više okretati takozvani revolving kreditima. Ko se malo razumije bankarsko poslovanje, zna da su to najopasniji bankarski krediti, ali izgleda bez toga više neće moći. Ja sam zatražio od pročelnice anuitete zadruživanja u 2013. godini. Ono što mi je ona poslala, ja sam se zahvalio, međutim nisam baš bio zadovoljan, budući da je samo navela ono što su stvarna zadruženja, a ova druga zadruženja gdje je grad jamac, tu nisam dobio odgovor. I tu sam došao do podatka da smo negdje gradili za sad ukupno zadružen negdje oko 14,5 milijuna kuna, i vrlo malo još ostaje prostora za nova zadruženja. I bojim se da oni projekti za koje ste govorili da su u visokom stupnju pripremljenosti i projekt javnog privatnog partnerstva neće se moći realizirati, baš zbog ovih novih zaduženja. Evo, hvala lijepo. Zahvaljujem. Ima još zainteresiran za raspravu kolega Tetec?
Pokušavaću da se ne ponavljam sa prethodnicima, pa ću neke ove natuknice izbaciti. Prvo jedno lagana samo pitanje, nisam siguran da li sam u pravu, ali smatram da bi se trebalo vidjeti da li ova stavka 190 tisuća kuna u proračunu za rad političkih stranaka dobra cifra, s obzirom da smo na prošloj sjednici promijenili, na jednoj od projektnih sjednica promijenili na 132 tisuće. Ne znam da li se to mora promijeniti, mislim da bi se trebalo. Jedna još provjera mi treba, nemam dobar slijed brojaka oko mrtvačnice. U obrazloženjima piše da mrtvačnicu moramo platiti 10 miliona kuna komunalcu, s obzirom da on to isfinancirao. U kreditnom zaduženju se opravdava kredit da je 7 miliona kuna namijenjeno za mrtvačnicu, a iz proračuna izvlačimo po stavki komunalne naknade 4 miliona 50 tisuća kuna za mrtvačnicu i 1 milion i 100 tisuća kuna iz koncesije. Kad zbrojno to izbrojim, to je 5 miliona 150 tisuća kuna, pa mi nije jasno zašto još 7 miliona kuna kredita, pa da mi neko to objasni malo, te brojke nisu mi logične. Što se tiče nekih drugih natuknica koje tu imam, kolega je spomenuo projekt Big Brother, slažem se apsolutno ne da ga se izbaci iz projekta za ovu godinu, nego da ga se izbaci iz bilo kojeg projekta za bilo koju godinu, jer je nepotreban. 400.000 kuna se da utrošiti u puno bolje projekte. Kolega je naveo jedno igralište, zimsko igralište zatvorenog tipa za djecu koje nemamo. Ima još puno mogućnosti, neću ih nabrajati. Znači, kvalitetno se može uložiti 400.000 kuna u druge svrhe. 400.000 kuna plaćati doktorate profesorima na sveučilištu ne smatram dobro uloženih 400.000 kuna. Za amaterski sport će se izdvojiti 200.000 kuna manje, za sveučilište Sjever 2 miliona 800 tisuća kuna više, nepotreban komentar. I želim samo replicirati kolegi Ernestu, prihod grada u 2013. po mojim saznanjima, kako sam dobio informaciju, je 95 miliona kuna bio, što znači 20% je 19 miliona. Tako da smo puno bliže toj granici nego 24 miliona. Kolega Tetec, u raspravi ne možete replicirati. Ne, rekao sam, ovo ne, je kao replika. Ne, ne, ne može, niti kao. Ja prosim da se držite rasprave. Zanemarite riječ replika. Želim konstatirati da je moguća kreditna zaduženost u ovoj godini grada Koprivnice 19 miliona, s obzirom da je prihod u 2013. bio 95 miliona. Zahvaljujem. Moram reći da je javno se prenosi sjednica i moramo poštivati poslovnik, proceduru i vodite računa o tome. Vi ste ozbiljan vijećnik. Ima li još zainteresirani za raspravu? Ako nema, zaključujem raspravu i dajem na glasanje izmjene i dopune proračuna grada Koprivnice za 2014. godinu i projekcije za 2015. i 2016. godinu. Ko je za? Protiv? Konstatiram da je gradsko vijeće sa 11 glasova za, 9 protiv, prihvatila izmjene i dopune proračuna grada Koprivnice za 2014. i projekcije za 2015. i 2016. Prelazimo na 7. točku dnevnog reda, a to je donošenje odluke, da, pardon, 8 je bilo protiv jer kolega Kavgić nije bio pristan. Točka 7, to je donošenje odluke o dopuni izmjenama odluke o izvršavanju proračuna grada Koprivnice za 2014. godinu. Molim predsjednicu odbora za proračun i financije da iznese stav odbora. Odbor za proračun i financije je većinom glasova podržao prijedlog odluke o dopuni i izmjenama odluke o izvršavanju proračuna grada Koprivnice za 2014. godinu, 4 za, 2 protiv. Dobro, da li gradonačelnica kao predlagatelj želi uzeti riječ? Ne, otvaram raspravu. Ima zainteresirani za raspravu? Nema. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o dopuni i izmjenama odluke o izvršavanju proračuna grada Koprivnice za 2014. godinu. Tko je za? Protiv? Konstatiram da je gradsko vijeće sa 11 za, 9 protiv prihvatilo predloženu odluku. Prelazimo na točku 8, a to je donošenje programa, izmjena programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture za 2014.
i pod B programa o izmjenama i dopunama programa održavanja komunalne infrastrukture za djelatnosti koje se financiraju sredstva komunalne naknade u gradu Koprivnici za 2014. Molim predsjednika Odbora za gospodarstvo, razvoj grada, zaštitu okoliša Stanislava Biondića da iznese stav odbora. Odbor je sa 2 glasa za i 2 suzdržana odglasao program o izmjenama programa gradnje objekata i uređenja komunalne infrastrukture na području grada Koprivnice za 2014. godinu. I isto tako 2 glasa za i 2 suzdržana program o izmjenama i dopunama programa održavanja komunalne infrastrukture za djelatnosti koje se financiraju iz sredstava komunalne naknade u gradu Koprivnice za 2014. godinu. Zahvaljujem. Da li gradonačica kao predlagatelj želi uzeti riječ? Ne? Dobro. Predlažem da objedinimo raspravu, a glasamo odvojno i otvaram raspravu. Ko je za? Kolega Porjan. Evo, ja ću samo, predsjedniče, kratko konstatirati zaključak vezan i na A i na B. A to je da moram podsjetiti da smo prije lokalnih izbora u ono vrijeme 2012. ondašnja obnašateljica dužnosti gradonačelnika, a današnja gradonačelnica gospođa Vesna Želježnjak izrekla jednu rečenicu, a to je da se je pohvalila kako smo 2012. godinu završili s plusom od 8,9 miliona kuna i isto tako rekla da će taj novac biti uložen u izgradnju gradske mrtvačnice. Danas vidimo da to nije istina i mislim da za daljnjim komentarima jednostavno nema potrebe. Zahvaljujem. Kolega Kavgić. Pa tu sam u ovom izvješću uočio da se planiraju prihodi od legalizacije u iznosu od 720 tisuća kuna, što je oko 60 tisuća metara kvadratnih u prvoj zoni koja gotovo pokriva, nažalost, cijeli grad, što je očito malo ako je izašao podatak da ima 6 tisuća objekata koje je podnijet zahtjev za legalizaciju. To je po meni jedan znak da legalizacija ide presporo ili da su se građani odrekli od tog postupka. Mi laboristi smo, kao što znate, predlagali da pomognemo tim našim građanima koji su sad u teškoj, nezavidnoj financijskoj situaciji i zbog krize, i zbog gospodarske stagnacije, i zbog svih tih što se ne mogu zaposliti mladi iz obitelji i tako dalje. Međutim, taj naš predlog je lagano odbijen. I to nekoliko puta i mi smo išli sa peticijom, međutim sve je to bilo uzalud. Nije se osjetio puls javnosti, nije se htjelo slušati građane i nije se njima htjelo, bar kad se može građanima u datom trenutku pogodovati, nije se napravilo to. 720 tisuća kuna nije veliki iznos i smatram da taj komunalni doprinos, da je bio smanjen, da bi pomogao građanima, a da grad Koprivnicu ne bi oštetio u redovnom poslovanju. Jer vidimo da na više stavaka gubimo veće novce, a građanima nismo pomogli. Evo, toliko što se tiče. Zahvaljujem, kolega Kavić. Ima još zainteresiran za raspravu? Nema. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje pod A. Program o izmjenama programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture za 2014. godinu. Tko je za? 11 za. Protiv? Suzdržan? 9 suzdržanih, 11 za. Konstatiram da je program usvojen. Većinom glasova. Prelazimo na glasanje za program o izmjenama i dopunama programa održavanja komunalne infrastrukture za djelatnosti koje se financiraju sredstava komunalne naknade u gradu Koprivnici za 2014. godinu. Tko je za? 11 glasova za. Protiv?
Suzdržan? 9 suzdržanih. Konstatiram da je gradsko vijeće većinom glasova usvojilo predloženi program. Prelazimo na točku 9. A to je donošenje programa o izmeni programa javnih potreba kulturi grada Koprivnice. Pod B, programa o izmeni programa javnih potreba u sportu grada Koprivnice za 2014. godinu. Pod C, programa o izmeni dopunama javnih potreba u području predškolskog odgoja i obrazovanja grada Koprivnice za 2014. godinu. Pod D, programa o izmenama programa javnih potreba u osnovnom i srednjem odgoju i obrazovanju grada Koprivnice za 2014. godinu. Programa o izmenama programa javnih potreba u socijalnoj skrbi i zdravstvu grada Koprivnice za 2014. godinu. Pa pod po točkama od A do D molim Helenu Hećimović, predsjednicu odbora za prosvjetu, znanost, kulturu i sport, da da mišljenje odbora. Sa 3 glasa za i jednim suzdržanim, odbor je podržao sve prijedloge u točki 9. Zahvaljujem. Molim Petra Stapara, predsjednika odbora za zdravstvo i socijalnu skrb, da iznese stav odbora za točku, pod točku E. Odbor za zdravstvo i socijalnu skrb je jednoglasno podržao prijedlog programa o izmjenama programa javnih potreba u socijalnoj skrbi i zdravstvu grada Koprivnice za 2014. godinu. Zahvaljujem. Da li predlagateljica želi uzeti riječ? Ne. Predlažem da raspravu objedinimo glasom odvojeno i otvaram raspravu. Kolega Forjan, izvolite. Karolina? Rasprava. Vrlo kratko. Ne, ništa. Samo izvolite. Vrlo kratko. Konstatacija je jednostavno, jedan promašaj u Pevecu je posljedica svih ovih smanjenja u kulturi, u sportu i svemu ostalom. I to moramo biti svjesni svi ovdje. Pogotovo, žao mi je što nema ravnatelja, ali ljudi koji vode institucije, svi kolege vijećnici u gradskom vijeću, a posebno građani grada Koprivnice. Posebno je za istaknuti i reći da stvarno, nažalost, grad Koprivnica polako gubi svoje standarde na koje smo svi zajedno nekad bili ponosni. Zahvaljujem, kolega Poljan. Kolegica Karolina Vidović, izvolite. Okay. Evo, samo bih htjela prokomentirati nešto što smo mi gradski vijećnici čuli iz medija, vjerujem da su to svi čuli, a vezano je za dodjelu sredstava za kulturu Ludens teatru. O kojem se tu iznosu radi? Gospodin Šestak je osnivač i član upravnog vijeća Ludens teatra. Dobro, ali odlučivao o raspodjeli sredstava. Dakle, pitanje je samo o njegovoj, dalje to moralno s njegove strane i dalje, znači, grad Koprivnica njega stavio na to mjesto da o tome odlučuje, a radi se o njegovom teatru. Zahvaljujem. Ima li još zainteresirane za raspravu? Kolega Stapar? Poštovane kolegice i kolege, evo, kao što sam i kao predsjednik odbora za zdravstvo i socijalnu skrb rekao da je naš odbor jednoglasno prihvatio ovaj program izmjena programa javnih potreba, ja ću se osvrnuti na ovaj dio koji je vezan i uz moje zanimanje i čijeg sam predsjednik odbora. Smatram da u ovom programu je opet pokazano da je grad Koprivnica izrazito socijalno osjetljiv za sve svoje građane, na što sam osobno ponosan i mislim da je to jedan trend i u stvari jedan trajno rješenje koje ovaj, i ovo gradsko vijeće i ova gradska uprava brine o svojim građanima. Činjenica jest da je hrvatsko društvo i hrvatska zemlja u teškom ekonomskoj situaciji, ali u ovakvim trenucima mi smo i dalje pokazali da itekako brinemo o našim građanima. Stoga smatram da ovakav program treba donijeti, ovakav program treba podržati, jer mislim da druge mogućnosti niti nemamo, a mislim da na neki način, barem što se ovoga dijela tiče, nemamo niti pravo uskratiti pomoć našim građanima u ovakvim trenucima. Zahvaljujem. Kolega Matijević, izvolite.
kolege, poštovani vijećnici, ipak moramo se referirati jer ovakvi stavovi negativni, je da je sve loše, da baš to ništa nije dobro, da se ne podržava, da tonemo. Ja to kao, recimo, kao 11-godišnji predsjednik šahovskog kluba Podravka baš i ne mogu podržati. Evo, moj klub za primjer je kao mali amaterski klub ušao u prvu ligu, ima najbolje juniore u Hrvatskoj, dva reprezentativca, postigao značajne uspjehe, a to apsolutno ne bi mogao bez podrške grada. Bio sam svjedokom kako drugi gradovi u našoj bliže dalje okolici stoje, takvi mali amaterski klubovi. Mogu reći da tim drugim sredinama situacija puno, puno gore i teže. Tako da ipak svjestan sam svih teškoća, svjestan sam toga da nije stanje najsjajnije, da se ne može dobiti baš ono što bi se htjelo, možda trebalo, a te paušalne ocjene da je to onak samo negativno, da to nije na razini, ne mogu prihvatiti. Toliko. Zahvaljujem. Kolega Kagić, izvolite. Htio bih replicirati samo gospodi iz SDP-a. Samo malo, kome replicirati? Pa i jednog i drugog govorim. Ne, ne može. Dobro, onda može drugom, ajde. Ne. Dok sam razgovarao sa mnogim... Kaj si izajavio za repliku? Mogu ja? Da, da. Razgovarao sam sa mnogim građanima ovdje. Ja sam često u gradu, pa eto, imam priliku se susresti. Ljudi su očajni i ogorčeni. Oni su se učlanili u udruge, bilo sportske, bilo kulturne, sve ono, a udruge su po meni nositelji civilnog društva, nositelji preporoda i nositelji međutolerancije. Udruge branitelja, koliko je njima smanjeno? Sportskim udrugama, kulturnim udrugama. Onaj ko skrbi o svome gradu mora skrbiti i o svojim udrugama kojima je osnivač. Sve se više steže taj obruč financijski, a bez financijske potpore grada udruge vrlo, vrlo malo mogu napraviti same. Sponzora nema, gospodarstvo je loše, članarine su nedovoljne, mizerne i tako dalje. Bojim se, ako budemo nastavili dalje financijski ubijati udruge, da udruga više neće biti. Neće, udruga neće imati kvalitetan program s kojim će moći privući nove članove. Hvala. Zahvaljujem. Ima li još zainteresirani za raspravu? Nema. Ja bih samo, s obzirom da je rasprava otišla u smjeru sve promaše, sve katastrofa, sve ovako, sve onako. Nitko iz gradske uprave danas nije za ovom govornicom govorio da je stanje sjajno i bajno, da je sve savršeno, da nemamo nikakvih problema i da nam je trenutna sadašnjost ružičasta. To nije doista govorio nitko. Imamo puno problema, borimo se s njima i ne bježimo. Ja sam danas nekoliko puta za puno stvari o kojima smo pričali rekao da ne bježimo od odgovornosti. E sad, ako veliš da se osjećaš odgovoran za nešto, ne znam kaj još trebaš reći. Ili se moraš nekome ispričati ili veliš da si eto odgovoran jer si dobio mandat od građana da to radiš. U problemima smo kao i većina gradova u državi. Mislim da komuniciram sa više kolega nego itko tu u gradskoj vijećnici, a kad su i u pitanju udruge, komuniciramo sa više udruga. Da, smanjena su im sredstva, neke udruge možda i nepravedno. Možda u današnje vrijeme i apsolutno nepravedno su ostale bez dijela sredstava. Neke udruge ne bi imenovao, ne bi pljuvao, nisu ispoštovale ono što se traže. Morate biti svjesni da imamo puno udruga ako velimo da tražimo programe, da vidimo što rade, a neko ti donese mi radimo to i dajte nam 5000 kuna. Na taj način više ne možemo funkcionirati. Ušli smo u Europsku uniju, prihvatili smo neke norme, da se ne vraćamo previše u povijest, ušli smo i 1991.
u liberalni kapitalizam koji dosta toga u svijetu mijenja i moramo poštivati neke zakonitosti i norme. Zajednica tehničke kulture je, hvala Bogu, jedan doista svijetli primjer koji, nažalost, na današnji dan dobiva manje novaca nego što zaslužuje dobivati. Da li su sve odluke ove gradske vlasti bile savršene? Vjerovatno je da nisu, ali su sve bile usmjerene prema građanima. Niti jedna odluka nije donešena da je stavljena u nečiji privatni džep. Sve je otišlo, što u asfalt, što u neke nove zgrade, što u bazene, što u udruge. O tome govore i brojne nagrade koje dobivamo i na europskom i na hrvatskom nivou za neke infrastrukturne projekte, ali govore i brojne nagrade koje dobivamo i na nacionalnom i na europskom nivou kad su u pitanju naše udruge. Zato doista mislim da kad idemo s optužbama, ne trebamo ići baš toliko žestoko i toliko džonom da ne velim da nekoga kriminaliziramo i nabijamo na stup srama. Mislim da za to doista nema potrebe. Ponavljam, možda nisu sve odluke s današnjim pogledom bile savršene. Ali ništa od tih odluka nije bilo usmjereno protiv građana, dapače, bilo je usmjereno prema građanima. I nitko nije ništa strpao u privatni džep. Znači, nitko iz gradske uprave nije noćio u New Yorku u hotelu za $5,000, kupovao slike, kupovao vilu, plaćao si svoju kampanju s novcima građana grada Koprivnice. Tako da, samo malo molim da reteriramo u toj raspravi. Eto, hvala vam. Hvala vam, kolega Kavgić, replika, pa kolega Suvalj, replika, kolega Porjan, replika. Ne znam da ste me pozorno slušali, zamjeniče gradonačelnice, ali niko nije ovdje niko spominjao nekakav kriminal. Samo po meni uvijek je bolje ulagati u ljude nego u beton i u asfalt. Za beton i asfalt će uvijek biti vremena. Ali ljudi kad osjete da su oštećeni, da su iznevjereni, onda to boli. Ovi ljudi vjeruju i u ovu vlast što su pokazali na izborima, vjeruju u ovaj grad, treba im tu ljubav i vratiti. Kad sam pročitao da je društvo Multiple dobilo 1500 kuna za godišnji rad, a do sad je imalo 8 zaposlenih. Srce me zaboravilo. Mislim, ja sam suosjećan s takvim građanima i žao mi je što na taj način važemo kriterije. Evo, hvala. Dalje. Odgovor na repliku mora dati, jer ovo nije točan podatak. Kratko, prosim. Ja shvaćam vašu brigu za građane, naše sugrađane i apsolutno podržavam. Ali vjerujte mi da puno više ljudi fluktuira kroz gradsku upravu i dolazi do gradonačelnice, mene, kolegice Melite i svih pročelnica, i da je nama još teže kad ne možemo svakome pomoći na adekvatan način, nego možda i vam. A što se tiče udruge za multiplu sklerozu, prije svega ova radna mjesta nemaju veze s gradom, nego s programima ministarstva, koja ipak nije ukinuo grad, nego ministarstvo. A oko raspodjele financijskih sredstava, čovjek uči kad je živ, morat ćemo uskoro donijeti neke odluke, nadam se i kod izrade sljedećeg proračuna, jer tu dolazimo u jednu paradoksalnu situaciju da se od grada Koprivnice očekuje da financira i gradske udruge i županijske udruge. Dok recimo Koprivničko-križevačka županija financira županijske udruge, a gradske, kakim se koja svidi, zapravo i oni isto vjerovatno procjenjuju programe. Ne znam kako rade. Tako da, mi doista nastojimo pomagati i nekim županijskim udrugama čija su sjedišta u Koprivnici. Ali vjerovatno na današnji dan je ipak logika da ako nešto režemo, krenemo od nekakvih županijskih podružnica, a ne od gradskih. Dobar, kolega Suvalj, replika. Gospodine zamjeniče gradonačelnice, više puta ste vi s ove govornice, kroz više sjednica, rekli prihvaćamo odgovornost. Što znači prihvatiti odgovornost? Ja sam danas odgovoran što je lijepo vrijeme ili što kiša pada. Za odgovornost se snose posljedice. Činjenica jest da proračun grada Koprivnice i sve poteze koji su vezani uz
rad grada Koprivnice donosite vi, pozicija. I činjenica da jeste odgovorni za to. Ali činjenica, opet naglašavam, da se nikad ne pita ništa ovu drugu stranu. Pet dana prije mi dobijem materijala. Ma kakve materijale, ništa. I ovo sad što vi govorite, odgovorni smo, što to vrijedi građanima grada Koprivnice? Evo danas smo čuli Pevec i tako dalje. Da li se, mi danas govorimo o kreditu kojim ćemo pokrit kamate, dugove nekih drugih kredita. Jel se spomenulo jednom jedinom riječju neki novi poticaj, neko novo poduzetništvo? Ništa. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Anica, kaj ste? Anica? Ja sam o tome pričao na početku sjednice kad smo kolega Florjan i ja imali raspravu i što se mene tiče već na prvoj sljedećoj ili na nekoj od sljedećih sjednica ćemo moći imati, možemo imati točku gdje možemo raspravljati i o poduzetničkim poticajima i o inicijativama i o zonama i o svemu ostalome o čemu mislimo svi zajedno da treba raspravljati. A što se tiče samih kredita, da, dižemo kredite da bi doveli gradske financije u red. Jer su se promijenile okolnosti i na državnom nivou i naravno da to stvara probleme i nama. Neki dan smo dobili jednu odluku države gdje se određena sredstva koje smo dobivali na kontu komunalne naknade od državnih ustanova više ne dobivamo. Jer država ih više ne mora otkuda plaćati. I to su spojene posude. Svjesni smo da moramo staviti gradske financije pod kontrolu radi dobrobiti naših građana. E sad, da imamo probleme, neke možda i zbog nas, da imamo ih. Imamo ih, nažalost, puno više i zbog državnog nivoa. Zahvaljujem. Kolega Florjan, replika je bila, ne? Pa evo, ja ću biti vrlo kratak. Nisam mislio o tome raspravljati, nisam mislio o tome govoriti. Dao sam nekakav naš zaključak o cijeloj priči, onom uvodnom izlaganju, ali mi slušamo svi zajedno proteklih godinu dana da nema novaca. I mislim da to svi mi jako dobro znamo da nema novaca. E pa onda kad nema novaca, onda nemojmo kokošariti. A ovo je danas kokošarenje. Braniteljske udruge na području grada Koprivnice, ne znam sad točno, njih 12 ili 13, pa čak i da su neke iz područja Koprivničko-križevačke županije, imaju podružnicu u Koprivnici, dobivaju nekakvi 30 i nešto tisuća kuna. Udruge žena, ljudi moji, udruge žena koje su nositeljice tradicije u ovome gradu, ih ima 9, dobivaju po 2000 kuna. Pa kaj im za žvakače dajete? Pa one nek imaju svaka u jednoj godini manifestaciju na kojoj trebaju skupiti 200-300 ljudi u svojem domu, vi njima dajete 2000 kuna. Pa o čemu se tu radi? Ako nema, onda nema, treba sa svima sjesti. Mi čitamo u medijima da je otišlo za autoklub toliko, da je otišlo za Ludens onoliko, da je za ovo otišlo i to je vaše pravo. Vi ste dobili izbore, gospodo, vi ste dobili vlast, vi raspodjeljujete taj novac. Ali nemojte na takav način raditi. I upravo to kokošarenje i dijeljenje ljudima novca koji je i inače njihov. Pa ne puni Ivica Šerfezi gradski proračun. Pune ga građani grada Koprivnice. I onda im se daje, onda im se daje na kapaljku nešto sitno, pa ovima ćemo više jer su naši, ovima nećemo jer nisu naši. Mislim, pa to je smiješno. Nemojmo spominjati mrtve duše. Pokojni je, nažalost. Izvolite kolega. Bavimo se izjavama poput kokošarenja, ne znam na čemu se to točno kokošari, jer godinama je već isti plan, ista provedba, isto se odobravaju programi, isto je povjerenstvo. Spomenuli smo branitelje, da, oni su ove godine dobili 20.000 kuna manje. Zato jer smo na ovom gradskom vijeću zaključili da njihova koordinacija ne funkcionira. I smanjeno je 16.000 kuna toj koordinaciji jer su to udruge i ovo vijeće tražilo.
Ali bojim se kad maknemo znači taj iznos za koordinaciju, a dodamo da se od sad rješava i prijevoz, i vijenci, i lampaši, što se do sad nije, da smo na istome možda i na više. Što se tiče udruga žena, da, točno je, manje je 4000 kuna ove godine nego prošle. Iz prostog razloga što ako se ne varam, ako griješim, ispričavam se, ove godine nemamo niti jednu obljetnicu, a prošlu godinu je u Starigrad otišlo za obljetnicu 30 udruge žena, 7000 kuna. Ove godine te obljetnice nema. I nisam zadovoljan da raspravljamo na način da udruge s kojima mi komuniciramo i surađujemo da nema nikakvih problema, a onda tu imamo dežurne koji plaću nad njihovim sudbinama. Pomažemo im na sve moguće načine na kojim možemo pomoći. I radit ćemo to naravno i dalje. Zahvaljujem. Gotovo, odgovor na repliku si dobio. Ne, ne, Anica desnica za raspravu prvo. Kaj? Kaj veliš? E, pa onda reci da si za raspravu. Iza teteca imaš pravo. Nekako osjećam potrebu da možda malo smirim tenzije. Naime, član sam i udruga koje koriste sredstva iz ove lokalne samouprave. S druge strane sam evo i gradski vijećnik, znači u toj lokalnoj samoupravi, pa imam uvid i o tome koliko sredstava i na koji način ova lokalna samouprava radi i mislim da ipak nešto moram reći. Vrlo je teško promijeniti navike koje postojale su godinama. A to je bilo da se došlo u grad, napisalo dve rečenice i tražile su sredstva za rad. Danas postoji jedna riječ, a to su programi ili ti projekti, koje treba napisati, koje treba obrazložiti i tekstualno i financijski i ići prema gradu, ali ne samo prema lokalnoj samoupravi, nego i prema svima onima koji na bilo koji način raspisuju natječaje i nude mogućnost za određene kategorije da se ide sa programima i projektima i da se dobivaju sredstva. Nešto pomalo se dešava u svim udrugama, mislim da ćete se složiti sa mnom, a da je sve manje onoga da ćemo odraditi besplatno, da ćemo dobiti nešto, nego da očekujemo svi da se nešto i plati. Ja radim u društvu naše djeca. Mislim da smo u gradu Koprivnice za nekoliko zadnjih godina napravili nešto što se zove osnivanje lutkarske skupine, koja je prošle godine sa našim sredstvima koja smo skupljali i iznalazili se na razne načine došla u Šibenik i predstavila se na Međunarodnom festivalu djeteta u Šibeniku kao od outsideri. Danas naša lutkarska skupina odlazi u Šibenik i zahvaljujući njihovom radu i našim programima, upravo danas sam dobila informaciju, da će im se i pokriti dio troškova. Ali ne kukamo, bez obzira da je ta lutkarska skupina koja svaku lutku radi sama, znači u društvu naša djeca uradimo, moramo kupiti od čega ćemo napraviti, kako ćemo napraviti, scene, kulise, radimo sve sami i sa sredstvima od 3, 4 ili 2000 kuna koje dobimo za program od lokalne samouprave, ni izdaleka nije dosta. Ali mislim da moramo biti realni, moramo spustiti loptu na zemlju i moramo znati da moramo napisati programe, ali isto tako i podnijeti ono što se zove kako smo sredstva i na koji način utrošili. Meni to isto nije drago pisati, da vam budem iskrena, i kad dolazim kod pročelnice Cvitić, pogotovo jer se radi o periodu kad ide još jedan projekat koji radimo i koji maksimalno traži angažman volontera, jer zaposlenika nemamo, i dok ju pogledam i znam da moram napisati izvještaje, dlake mi se dignu na glave i velim samo: Kristina, molim te, danas me nemoj pitati. Kosa. Dobro, kosa, uredno. Prema tome, mislim da se moramo naviknuti na taj način rada. A ima, nažalost, udruga koje ne misle da trebaju i podnijeti projekat i podnijeti izvješće, i na kraju kad ide određeni natječaj, kad se određene sredstva daju, onda ispadnu zahvaljujući tom nemaru.
Morat ćemo se, ja vjerujem da nije ovo zadnja godina, da će biti iduća, da ćemo se morati poslagivati i onoliko koliko imamo s tim se pokriti i ipak se vratiti nečemu što je jako dragocjeno, o čemu sam danas govorila u Crvenom križu, a to je volonterizam i odraditi neke stvari u svojim udrugama i besplatno i da ne velim da mi radimo masu puta i sa svojim sredstvima, jer ako za djecu organiziramo kreativnu radionicu, a fale nam konci, fali nam nekakav papir, onda ne idem po R1 niti po sredstva iz društva Naša djeca, nego dam ili neko od naših volontera, idem ja to kupiti. Prema tome mislim da nije pošteno diskutirati da se uskraćuje zato što se nekoga ne voli ili se nekoga ne cijeni. Nažalost, procjenjuje se svaka sitnica i nastoji se najpoštenije dati ono što se ima, da svi dobiju barem nešto, da održe aktivnost i da uz vlastite snage tu aktivnost još i unapređuju. Ja, zahvaljujem. Kolega Kavgić, replika. Pa, mislim da nije pošteno od vas, gospođo gradska vijećnice, da omalovažavate ljude u tim udrugama, da ne znaju pisati programe. Kad nema novaca, onda se traži dlaka u jajetu da se novac ne da. Branitelji da su trebali pisati programe, da idu... Molim vas, ja imam pravo raspravljati ovdje i nemojte me ometati. Branitelji da su pisali programe za odlazak u rat, koji su trebali biti kvalitetni, ne znam da li bi ova naša država bila sad ovako slobodna, demokratska, članica Europske unije i tako dalje. Kolega Kavgić, ovo nema veze sa... Pa ima veze, kako nema veze? Veze? Kolega Kavgić, postoji procedura za programe... I gospođa kolega, je rekla da nije... udruge ne znaju pisati programe, tako ja sam je, dobro čuo. Tako je. Šta ima veze branitelj s tim? Ja sam i branitelj, i Ernest je branitelj, i Biondić je branitelj, i Lisa... Predsjedniče, znači, branitelji su... O čemu mi pričamo? Branitelji su udruženi u udruge. Tako je. Tako? I pišu programe. Tako. Kao i svi drugi. I, onda, i to je njihova obaveza. Ja sam također isto branitelj. E tako je. I nemojte to i sad nešto sa 91. Izvolite. Ja uvijek se mogu na, svoj ča, na svoju častu prostor spoznati. Ma nema veze, ali nema veze sa temom. Ima veze. Kako nema, nema veze? Veze? Dobro, nema veze. U redu. Ne, on je rep, ti možeš samo odgovor da rep. Ali se javio sad kolega Tetec, ali... Nisam mislio raspravljati, ali potegnulo me. Ovoga. Ovoga. Pa moja rasprava će biti u biti na tragu sličnog razmišljanja kako je vijećnica desnica razmišljala i ja se slažem u jednom dijelu ovog izlaganja i smatram da su krizna vremena, znači bilo to kod našeg doma kućnog budžeta ili ovdje u krizi gradskog budžeta, je prilika da se napravi malo reda. Znači sami iznosi kada vidimo da je nekome smanjeno nešto ne znači da je to loše ako se uzelo onome koje je nezasluženo dobivao. Ja hoću reći da neke udruge, neki klubovi, neka društva zaslužuju puno više, a možda bi im mogli dobiti puno više kada bi se uzelo onima koji nezasluženo dobivaju. I sad je prilika, žao mi je što to već davno nije napravljeno, očito nije bilo potrebe da se uvodi reda na takav način, sad je prilika kada nema da se počisti stanje. Ja smatram... Primjer ću evo navesti kolege, šahovski klub sigurno zaslužuje daleko veća sredstva nego koja dobiva, a sigurno ima klubova u gradu koji ne zaslužuju ni ono malo što dobivaju. Znači, treba napraviti reda, ali da bi se napravilo reda moramo imati pravilne prioritete, a nemamo ih, nažalost. Opet se vraćam na onu priču prioriteta, što nam je prioritet kao gradu, gradskim vijećnicima, za što se moramo zalagati, i šta moramo potpomagati. Nije prioritet, siguran sam, nek se ne uvredi kolegica, zamjenica gradonačelnice, da financiramo doktorate profesorima na sveučilištu Sjever. To nam nije prioritet. To je 400.000 kuna koje smo, siguran sam, mogli utrošiti na bolji i pametniji način.
Dakle, novaca ima. Pitanje je koji su nam kriteriji, kome ćemo dati taj novac. Moramo voditi brigu što nam je prioritet. Evo, želim samo reći, novaca uvijek ima. Grad ima preko 100 milijuna kuna. Ne moramo reći da nemamo novaca, imamo 100 milijuna. A stalno govorimo nema novaca. Ima novaca. Pitanje je na šta ih trošimo. Evo. Kolega, replika. Evo, kolega Vugrinec, replika, porijedna je diskusija. Spomenuli ste da vam je drago što se uvodi reda i da ima udruga koje ne zaslužuju određena sredstva. Molim vas da mi imenujete koje udruge ne zaslužuju ta sredstva. Hvala. Odgovor na repliku, kolega Tetec. Nema pauze. Kolega, nema nikakvog problema da vam ih ja navedem. Ja imam dovoljno kuraža, kad bi imao dovoljno podataka da kažem ovi nisu zaslužili, ali ja te podatke nemam. Ali neko te podatke ima. I neko je plaćen da to radi taj posao. I taj koji je plaćen da radi taj posao bi vam trebao reći koja su to udruge i društva. Eto. Zahvaljujem. Rasprava? Ne, prvo kolega Forjan. Ajde. Vidim ja da je to počelo biti interesantno. Ja ću samo kratko konstatirati dvije stvari. Prva, gospođa Desnica je govorila o financiranju udruga, govorila o njihovim programima i to pratim zadnjih 4 ili 5 godina. I moram prvo reći jednu stvar, a to je da kroz razgovor u odborima u prijašnjim godinama, zahvaljujući pročelnici Stričević, a kasnije i pročelnici Cvitić, su se pomalo počele micati te priče oko kandidiranja programa i oko financiranja, a još više oko toga kada se na kraju tražilo što je učinjeno za taj novac. I tu je bio početak jedne pozitivne priče. I to je dobro odrađeno. I ta priča u svojem dijelu ide u pozitivnom smjeru i mislim da je daleko bolja, jer danas se ipak u gradu zna kada se neko na nešto kandidira, kad dobi sredstva, onda se jasno zna transparentno na što ih je na kraju potrošio i koliko je potrošio. Mislim da to moramo priznati među sebom i biti iskreni. Ono u čemu je najveći problem, a koji mi svi tu izbjegavamo dati nekakve odgovore, nego pričamo svoje stavove i svoje razmišljenja, a to je tko donosi u gradu Koprivnici odluke o visini sredstava. I tko je u tom povjerenstvu koje donosi te odluke. Naravno da je gradonačelnica, naravno da su ljudi koji su dobili izbore. Oni su dobili vlast, oni imaju pravo to raspoređivati. Ali ono što je meni čudno, ja se stalno, ne da se čudim, nego razmišljam o tome, je ako ste vi već dogovorili, ako ste napravili u okviru onog što imate, ono što želite, nije mi uopće jasno zašto to uopće ide na gradsko vijeće i zbog čega se nas na gradskom vijeću daje taj materijal, ako kolega Tetec veli da on nema pojma o tome koliko je kome dano, da ne zna koji rade, koji ne rade. Isto tako ja neke stvari ne znam, a od nas se tu traži kao gradski vijećnica na sjednici gradskog vijeća da glasamo za nešto. Evo, to je ono što se recimo meni na određeni način ne sviđa i naravno da će tu biti uvijek prepora i da će uvijek biti rasprave po tom pitanju. Hvala predsjedniče. Zavadite, kolega Lisak, izvolite. Ja se ispričavam, stvarno se nisam mislio javiti. Brate mi ključić. To je ključ grada izgleda. Nisam se htio javiti. Ne slučajno imam veliko iskustvo u radu s udrugama i mogu reći da postoje jasna pravila igre, da postoje jasni kriteriji. I ne sumnjam da ljudi u povjerenstvu u gradu Koprivnici svoj posao rade dobro.
evo da i njih pohvalim. Ali ima jedan problem. Dakle, za svaku godinu se daju programi, traže se sredstva i onda na kraju ispadne negdje 18.6. da im uzmemo 200.000 kuna, kao što je to u slučaju Zajednice športskih udruga grada Koprivnice i ovih ostalih koji su navedeni. Molim predsjednicu zajednice športskih udruga grada Koprivnice da mi objasni gdje će to ona uštedjeti novac koji je vjerojatno jedan dio predvređen tamo, s obzirom da mi je poznato da sve udruge daju i planove rada i financijske planove i navode točne iznose vlastitih sredstava koje će utrošiti u međuvremenu. I na koji način mislite da će oni programe na kojima im smanjujete sredstva odraditi, koliko će to utjecati na kvalitetu života naših građana u Koprivnici, bez obzira bavili se oni sportom ili nečim drugim. Mislim da jako dosta ovoga smo neozbiljni po tom pitanju da u pola godine ljudima uzimamo sredstva za programe koje smo im odobrili na početku godine. Ili ne znate dobro planirati, ili ne znate dobro procjenjivati. Ok, nema novaca. Mislim, nije u redu. Trebalo je napraviti dobar plan, trebalo je dobro procijeniti, a ne sad na grbaču svih udruga koje su u pitanju za smanjenje novaca, stavite neka se same snađu za dalje. Ne možemo tako raditi. A možda bi trebao biti jedan od uvjeta, odnosno kriterija, a možda i je, i primjenjivati ga striktno, koliko to vlastitih sredstava bilo koja udruga za svoj rad ulaže, pa onda vidjeti koliko tu ima volontera koji ne uzimaju nikakve naknade, osim onih koji su potrebni, dakle, nekih drugih, pa bi možda došli do nekakvih rezultata koji bi bili zadivljujući. Možda bi se nekim udrugama moglo dati i više novaca. Zbog toga, jer vlastitim angažmanom praktički gradu rade uštede. Ja mislim da tu treba poraditi malo više i mislim da je potpuno neozbiljno na polovici godine udrugama uzimati novac za koji su prijavili i programe, za koji su prošli i kriterije, pa molim vas lijepo, potrudite se pronaći taj novac. I ja ću biti protiv svih ovih prijedloga. Dobro. Rasprava. Jelena Hečimović, izvolite. Kaj hoće? Dragi kolege vijećnici, ja sam ta. Ja sam ta. Ti si jedna od tih. Ja sam jedna od tih. Jedna od tih koji odlučuju o tome kome će ići novac. Ja sam jedna od tih. A vi ste osim toga s tim jako dobro upoznati i nikada nismo to krili i uvijek smo odgovarali na pitanja. Novinari su nas zvali svaki puta kada je došla, kada je objavljeno koliko je koja udruga dobila. Ove godine radili smo više mjeseci. Pisali smo, ocjenjivali, kriterije usaglašavali, pratili i nastojali zaista kazniti što manje one kojima je novac potreban zaista i one koji ostvaruju rezultate koje su rekli da će ostvariti. Kolega Lisjak je spomenuo neke kriterije. Vlastita sredstva, broj volontera, realizacija iz prethodnih razdoblja. Sve smo to uzeli u obzir. I još uvijek je bilo premalo. I još uvijek je premalo. Bila bih najsretnija da svakome možemo dati onoliko koliko je tražio. Ali eto, nismo bili u toj prilici. Situacija se mijenja. I mi ćemo vjerojatno već sljedeće godine o tome neće više odlučivati povjerenstvo, nego će odlučivati jedna šira koordinacija, pa me jako zanima do čega ćemo onda doći. Bićemo možda još transparentniji, ali onda ćemo nažalost doći do toga da se zaista kaže, dragi ljudi, niste zaslužili, pa ne možete dobiti ta sredstva. To je jako, jako bolno. Jer
kada se odlučuje o udrugama, onda se zaista stavlja u isti koš i kruške i jabuke. A to je jako, jako teško. Jer svi su zaslužili, ili velika većina je zaslužila, dobiti daleko više nego što je dobila. Prema tome, ove godine ja sam jedan od krivaca. Prihvaćam sve vaše razloge, ali vam jednako tako mogu reći da sam zaista uvjerena da smo najpoštenije procijenili sve moguće uvjete u kojima udruge rade, sve njihove dosadašnje i očekivane buduće rezultate. Sigurna sam da neće moći ostvariti sve što su planirali, kao što i nitko od poreznih obveznika neće ostvariti sve svoje planove, kao što ni mi osobno sve svoje planove nećemo ostvariti. I sigurna sam da će mnoge udruge pronaći načina da pojačaju svoje financijsko stanje upravo kroz projekte i programe koje budu pisali. Neke udruge jako su pozorno pratile i pohađale tečajeve kojih je bilo bezbroj. Na sve strane. Tečajeve kako pisati projekte, kamo se javljati. Naš gradski odjel za društvene djelatnosti svim udrugama uputio je kamo da se jave, gdje da traže novac, na koje programe se mogu javiti, koje edukacije mogu pohađati. I neki su to izvrsno iskoristili. Neki, nažalost, nisu. Nastojali smo što manje štete učiniti i zaista dati onoliko maksimum novaca da bismo održali neke od udruga na životu. Neke će se i ugasiti. Jer ja moram priznati, i ja sam član nekoliko udruga koje se gase jer nemaju određene kapacitete koje udruge trebaju imati da bi mogle ostvariti svoje programe. Svakoga na neki način morate u toj podjeli u kojoj nema dovoljno za sve zakinuti. Uvjerena sam da smo svoj posao odradili najpoštenije što smo mogli, a nadam se da će jedna šira grupa ljudi to učiniti bolje sljedeće godine i da će biti više novaca za raspodjelu. Zahvaljujem. Ima još zainteresirano za raspravu? Nema. Zaključujem raspravu. Moram konstatirati da nas ima osamnaest. Ima nas 18, možemo prići glasovanju. Kolega Forjan, molim vas da sjednete. Dajem na glasovanje program o izmjeni programa javnih potreba kulturi grada Koprivnice za 2014. godinu. Konstatiram da nas ima 18. Ko je za? Protiv? 6. Suzdržan? 5. 5 suzdržanih, 2 protiv, 11 da. Konstatiram većinu glasova prihvaćeno. Dajem na glasovanje program o izmjeni programa javnih potreba u sportu grada Koprivnice za 2014. Tko je za? Protiv? 5 protiv. Suzdržan? 2. Znači, konstatiram da je većina glasova prihvaćen program. Dajem na glasanje program izmjeni i dopuni programa javnih potreba na području predškolskog odgoja i obrazovanja grada Koprivnice za 2014. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je većina glasova sa 11 za, 7 suzdržanih prihvaćen program. Dajem na glasanje program izmjeni programa javnih potreba u osnovnim i srednjim odgoju i obrazovanju grada Koprivnice za 2014. Tko je za? 11. Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je 7 suzdržanih sa 11 za prihvaćen taj program. I dajem na glasovanje program o izmjenama programa javnih potreba socijalne skrbi i zdravstvu grada Koprivnice za 2014. Tko je za? Konstatiram da je sa 18 glasova prihvaćen ovaj program jednoglasno. Prelazimo na točku 10, a to je donošenje odluke izmjene i dopunama odluke o ustrojstvu djelokrugu upravnih tijela grada Koprivnice. Da li predlagateljica želi uzeti riječ? Ne. Kako ne? U startu, skinuti.
Skinuta je deseta, je skinuta. Sad je 11. postala 10. Ne? Ovoga. Znači, radi se, da, konstatiram da, smo u, da nas ima 20. Ja molim vijećnike da sjednu. Da sjednu na svoje mjesta, da mogu pratiti rad vijeća. Prosim, sjednite na svoje mjesta. Aha, odlazite. A, dobro. Znači, nastavljamo rad sa 19 vijećnika. Radi se o donošenju odluke o izmjenama i dopunama odluke o ustrojstvu djelokruga upravnih tijela grada Koprivnice. Gradonačelnica, da li želi uzeti riječ? Ne. Molim predsjednicu odbora za statutarna pravna pitanja Aldijanu Matić da iznese stav odbora. Znači, odbor je sa 3 glasa za i jednim suzdržanim podržao prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o ustrojstvu i djelokrugu upravnih tijela grada Koprivnice. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Ima zainteresiran kolega Flajs, pa kolega Kavkić. Dakle, bit ću kratak, ovdje smo samo na taj jedan suzdržan, kako je izvijestila predsjednica, bio sam ja. Time da sam obećao da ćemo se na klubu konzultirati, to smo učinili u odnosu na naš zahtjev, bez obzira na objašnjenje, ostaćemo suzdržani. Dakle, držali smo da bi jedinica za unutarnju reviziju trebala biti zasebna odluka, ništa drugo, dakle nije sporan sadržaj odluke, nego smo držali da, da ta jedinica za unutarnju reviziju ne bi trebala biti unutar odluke o izmjenama i dopunama odluke o ustrojstvu i djelokrugu upravnih tijela grada Koprivnice, nego držimo da bi zasebna odluka morala biti ustrojenje jedinice unutarnje revizije. Eto. Zahvaljujem. Kolega Kavgić, izvolite. Evo, vidimo da je u jedinici za unutarnju reviziju zaposlena članica SDP-a koja je bila na listi za gradsko vijeće. Nije ušla u gradsko vijeće, ali je ušla u grad Koprivnicu kao zaposlenica. Pa sad, nisam baš siguran da li rečena gospođa ili gospodična ima 5 godina radnog iskustva na tim poslovima i da li ima licencu Ministarstva financija da obavlja te poslove. Ili je bio kriterij u natječaju neki drugi, možda. I nije nam jasno tko će kontrolirati tu jedinicu za unutarnju reviziju i koliko će ona na kraju iznositi zaposlenika. Evo, hvala. Molim predlagateljicu da iznese. Prvo da odgovorim kolegi Flajsu, ustrojstvo se ne može samo ovako ili onako ovoga odrađivati, nego radi se po ministarstvu i po mišljenju ministarstva, tako da držimo se toga i ne možemo sami o tome odlučivati. Drugi odgovor kolegi Kavgiću, da odgovorim, imali smo 127, mislim da je bilo 127 zamolbi, ja sam znala da će biti takva pitanja. Pa hoću reći vezano za zaposlenje. Određeni uvjeti koji su bili u natječaju ispoštivani su, trebao je biti jedan gospodin primljeni koji je odustao. Druga po redu, po svim kriterijima koji su bili i pismeno i usmeno, koje je izvršeno ovdje i možete vidjeti određene sve zapisnike koje postoje u gradu. Poredak je bio napravljeni i bila je druga. Zahvaljujem. Ona nije voditelj. Dobro. Kolega Kavgić, šta je? Ne, nije voditelj. Ne. Pa vi ste nam govorili koliko će pitanja, koliko će nagraditi zapravo. Pa da, reci koliko je broj. Tri imaš. Od zakona do kraja godine. Thank you.
Dobro, kolega, gle, ovako, ne, kolega Kavgić, nemojte, molim vas, danas ste položili prisegu, to pretpostavlja da ćete kvalitetno raditi u gradskom vijeću. Dobacivanja iz klupe stvarno nisu primjerena. Ne želim dati opomenu novom vijećniku prvog, na prvoj sjednici vijeća. Molim da to poštujete. Koga je Tetec? Ja ga nisam opomenuo, kolega Tetec, i nemojte meni ovoga. Ne, i vama kažem, nemojte dobacivati s klupe. Kolega Tetec. Nastavljamo sa raspravom. Ima još zainteresiranje za raspravu? Ako nema, zaključujem raspravu. Dajem na glasanje odluku o izmjenama i dopunama odluke o ustrojstvu i djelokrugu upravnih tijela grada Koprivnice. Ko je za to odluku? 12 za. Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je 7 suzdržani. Pa, sve 5 i 2, 7. Odluka prihvaćena. Prelazimo na 11. točku dnevnog reda, to je donošenje odluke izmjenama i dopune odluke o socijalnoj skrbi grada Koprivnice. Da li gradonačelnica želi uzeti riječ kao predlagač? Ne. Molim predsjednika Petra Stapara, predsjednika odbora za zdravstvo i socijalnu skrb, da iznese stav. Odbor je jednoglasno podržao prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o socijalnoj skrbi grada Koprivnice. Da. Zahvaljujem. Evo, otvaram raspravu. Ima zainteresirani kolega Tetec, izvolite. Moj bivši kolega vijećnik je govorio na ovu temu, ja želim samo podsjetiti. Znači, ova odluka današnja nam i daje to pravo. Znači, zakonska obaveza svih primaoca socijalne pomoći u gradu Koprivnici ih obavezuje 30 ili više sati dobrovoljnog rada za grad. Ja se nadam da imamo dovoljno potreba za takvim radom i da ćemo iskoristiti to pravo svoje kao grad. Ja evo apeliram da prva akcija bude na čišćenju korova koji će se pojavljivati ili se već pojavio, znači ambrozija i tako. I takav tip, znači korova gdje ne bi trebalo grad trošiti novac jer ga nemamo, a imamo priliku iskoristiti dakle primaoce socijalne pomoći od grada da rade volonterski na takvim poslovima, mislim da to nikome ne bi bilo preteško. Zahvaljujem. Zahvaljujem, ima još zainteresirani za raspravu? Nema, zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o izmjenama i dopunama odluke o socijalnoj skrbi grada Koprivnice. Tko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće jednoglasno donijelo predloženu odluku sa 19 glasova za. Prelazimo na 12. točku dnevnog reda, a to je donošenje zaključka o davanju suglasnosti na odluku o iznosu participacije roditelja, odnosno skrbnika učenika za obrazovanje učenika u umjetničkim programima umjetničke škole Fortunat Pintarđić u školskoj godini 2014. do 2015. Da li predlagateljica želi uzeti riječ? Ne. Molim predsjednicu odbora za prosvjetu, znanost, kulturu i sport da iznese stav odbora. Odbor je jednoglasno podržao prijedlog ovog zakona. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Ima zainteresirani za raspravu? Nema. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje zaključak o davanju suglasnosti na odluku o iznosu participacije roditelja, skrbnika, učenika za obrazovanje učenika u umjetničkim programima umjetničke škole Fortunat Pintarč u školskoj godini 2014-2015. Tko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće jednoglasno sa 19 glasova za prihvatilo na rečenu odluku, odnosno zaključak. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda, a to je donošenje zaključka o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog statutarne odluke izmjenama i dopunama statuta dječjeg vrtića Tatinčica. Molim Aldijanu Matić, predsjednicu odbora za statut statutarno pravna pitanja, da iznese stav odbora.
Znači, odbor je jednoglasno podržao prijedlog ovog zaključka. Zahvaljujem. Da li predlagateljica? Ne. Otvaram raspravu. Ima zainteresirani? Nema. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje zaključak o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog statuta na odluke o izmjenama i dopunama statuta dječjeg vrtića Tartinčica. Ko je za? Konstatirano je gradsko vijeće jednoglasno donijelo predloženi zaključak. Prelazimo na sljedeću točku, a to je donošenje zaključka o prihvaćanju izvješća o realizaciji programa javnih potreba kulturi grada Koprivnice za 2013. i pod B izvješća o provođenju projekta Zdravi grad Koprivnice za 2013. godinu. Molim predsjednicu odbora za prosvjetu, znanost, kulturu i sport Helenu Hećimović da iznese stav odbora. Odbor je jednoglasno podržao i ovaj zaključak. Zahvaljujem. Molim kolegu Petra Stapara, predsjednika odbora za zdravstvo i socijalnu skrb, da iznese stav odbora. Odbor je jednoglasno podržao izvješće o provođenju projekta Zdravi grad Koprivnica u 2013. godini. Ok, dobro, da li je predlagateljica? Ne, predlažem da raspravu objedinimo, glasujemo odvojeno, slažete se? Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o realizaciji programa javnih potreba kulturi grada Koprivnice za 2013. godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Dva suzdržana, dobro. Tri. Aha. Kolega, još jedan put, ko je suzdržan, molim vas da dignete ruku. Malo jače, tu rukicu, slobodno. Konstatiram da je gradsko vijeće većinom glasova prihvatilo predloženi zaključak. Dajem na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o provođenju projekta Zdravi grad Koprivnica za 2013. godinu. Ko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatirano je gradsko vijeće jednoglasno prihvatilo predloženi zaključak. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda. To je donošenje odluke i izmjene odluke o načinu naplati parkiranja na javnim parkiralištima na području grada Koprivnice. Molim predsjednika odbora za gospodarstvo, razvoj grada i zaštitu okoliša Stanislava Biondića da iznese stav odbora. Dobro, ja ću isto brzo učim od Helene. Odbor je glasao 2 glasa za, 2 protiv. Zahvaljujem. Da li gradonačelnica kao predlagatelj želi uzeti riječ? Otvaram raspravu. Kolega Porjan. Da. Poštovani kolege, evo kad govorimo o ovoj odluci, prvenstveno nam nije jasno zašto dvije navedene odluke nisu svaka zasebno. Kad ste donosili odluku o naplati parkiranja na području Lenišća, jasno smo rekli da ćete na taj način oštetiti stanovnike u zgradama koji se i onako nemaju gdje parkirati osim na tim parkirališnim mjestima. Naravno, niste nas slušali. Ove godine dolaze izbori za vijeća mjesnih odbora i sad se predlaže da se na trgu Zlate Bartel ukine naplata. Mi jesmo za ukidanje naplate na trgu Zlate Bartel, jer uopće do toga nije trebalo niti doći, nije trebala biti niti uvedena. Ali moram ovdje jasno i otvoreno reći da nismo za uvođenje naplate parkiranja na dijelu parkirališta kod Doma zdravlja na trgu doktora Tomislava Bardeka. Predlažemo da se navedena lokacija uvrsti u treću zonu parkiranja s obzirom da je dio zemljišta javno dobro. To je bio vaš prijedlog, da me krivo ne shvatite. I po nama ova odluka jednostavno nije niti etička, niti moralna. Moramo biti iskreni i reći da ponedjeljkom ljudi dolaze prvenstveno u našu bolnicu iz cijelog kraja i dovode svoje starije i nemoćne i bolesne. Nažalost, iz ovog predloženog se vidi da neko u tome očito ima nema socijalne osjetljivosti i vidi zaradu. I mi takav prijedlog podržati nećemo.
Prvo, adekvatno uredite sva parkirališta i omogućite kvalitetnu uslugu, jer ovo parkiralište tamo kod Martinovke, to je jednostavno sramota svih nas u gradu Koprivnici. I mi ćemo biti za ukidanje naplate na trgu Zlate Bartel i protiv uvođenja naplate kod Doma zdravlja na trgu doktora Tomislava Bardeka. Zaključak Kluba vijećnika Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatske seljačke stranke. Ako ne odvojite odluke, glasat ćemo protiv ovakvog prijedloga, ali građani moraju znati da smo za ukidanje na trgu Zlate Bartel i jasno kao klub vijećnika protiv uvođenja parkiranja kod bolnice. Hvala. Zahvaljujem. Kolega Tetec, rasprava. Da. Ovo je točka dnevnog reda koja meni već dugo bolna točka i oko koje sam pisao neke članke na svojem profilu na Facebooku i koja me kao građanina Koprivnice jako smetala. I smatram da je odluka o načinu naplate parkiranja na javnim parkiralištima na području grada Koprivnice jako loša i štetna za građane Koprivnice u jednom dijelu. I ja sam pripremio danas amandman upravo u tom dijelu za koji smatram da je prije svega nepravedan prema građanima. Ja ću ga ovdje priložiti i ispričavam se ako nije u 100% formi kako bi amandman trebao biti, jer sam ga pisao danas ujutro. A probat ću vam ga pročitati na brzinu. Malo ću skratiti da neću čitati baš svaku riječ, ali da shvatite bit šta mene muči, a i većinu građana Koprivnice šta muči. Dakle, ovaj amandmanom se traži da se u odluke o načinu i naplati parkiranja na javnim parkiralištima na području grada Koprivnice promijeni prije svega članak 10 u kojem stoji dnevna parkirna... Ne. Na dobroj smo točki. Znači, da se u članku 10 umjesto dnevne stavi satna i više satna parkirališna karta. Članak 11 da se promijeni, da piše za korištenje javnih parkirališta... Ali gle, kolega Tetec, ti sad čitaš celu odluku. Ali... Ovdje ne. Se radi odluci o izmjeni odluke o načinu naplati parkiranja. Da. Samo je jedan članak u pitanju se mijenja. I na to možeš dati amandman. A ti daješ na drugu točku amandman. Jel me razumiješ? Jer ti možeš dati amandman na ovaj članak. Kako se zove točka dnevnog reda? Pročitajte mi. Odluka izmjene odluke o načinu naplati parkiranja na javnim parkiralištima. Ta odluka mijenja prethodnu odluku samo u članku 1. To je vaš prijedlog, ja imam drugi prijedlog. Ma ne, gled, dobro. Ajde. Samo malo, ajde, molim vas da pravim dobro, to objasnim. Dobro, hoćete da pod sljedećom točkom iznosim. Ne, čekaj, ajde da ti objasnim, molim tajnicu, ajde. Ovako, dok se radi o izmjeni neke odluke, amandman se može podnijeti samo na tekst te izmjene. Znači, ne na one članke osnovne odredbe. Znači, samo na one članke koji su tekst izmjene odluke. Znači, vi bi mogli tu podnijeti amandman na članak 1 odluke. Ovi vaši amandmani mogu biti, ako pripremite za sljedeću sjednicu, izmjena osnovne odluke. Znači, amandmanom se može samo mijenjati ono što je predloženo. Mislim da to nije bila dosadašnja praksa. Tako je u Poslovniku gradskog vijeća i tako je od uvijek. Pazit ću na to u buduće. Ne, sigurno. Ali, mislim da to nije bila praksa. Ma je, ali gle, prosite, 100% je u pravu tako, ali ti možeš za sjednicu narednu u 7. mjesecu pripremiti amandman na osnovnu odluku. Ne amandman, izmjene odluke. Da, izmjene odluke sa svim elementima koje si sad dao. Ništa se neće dogoditi. Ma ne, mislim na ovoga... Poslušaj me, no? A dobro, uhvatili ste proceduru, okej. Napravit ćemo na iduće sjednice. Pa ne, ali pišite u poslovniku. Kolega Stapar se javio, pa onda kolega Kavgić u pripremi.
Poštovane kolegice i kolege, bio sam ponukan govorom našeg kolege Forijana oko naplate parkiranja koji je vezan uz opću bolnicu dr. Tomislav Bardek i dom zdravlja. Naime, naravno da se slažem sa time da je briga oko dolaska pacijenata u bolnicu i u sam dom zdravlja od našeg vitalnog interesa, jer mi kao gradski vijećnici moramo ne samo brinuti o građanima grada Koprivnice, već moramo brinuti i o potrebama stanovništva koji gravitiraju u naš grad gdje zadovoljavaju svoje potrebe što se tiče zdravstva. Samo bih rekao da iz vlastitog iskustva znam i da je tu kolega Forijan u krivu kada tvrdi da bi uvođenje naplate parkiranja došlo do smanjenja standarda našim građanima i svim drugim građanima koji ne žive u Koprivnici prilikom dolaska u dom zdravlja u bolnicu. Naime, mi smo svjesni svega toga da na tome parkiralištu gdje je Republika Hrvatska u jednom dijelu vlasnik, a grad Koprivnica je dobila na upravljanje taj dio parkirališta, bolnica je u jednom dijelu samovlasnik, a u jednome dijelu je suvlasnik u idealnim uvjetima sa domom zdravlja i zavodom za javno zdravstvo. Na tom parkiralištu se parkiraju sve osobe iz okolnih kuća i parkiraju se sve osobe koje odlaze na tržnicu. Na način taj, ako bismo mi dali dozvolu parkiranja, mislim da bismo napravili to da bi omogućili ljudima koji isključivo dolaze u bolnicu da dolaze na to mjesto, jer smo upravo na taj način i mi napravili u bolnici što smo dali naše parkiralište u koncesiju i na taj način smo spriječili da se okolni građani parkiraju na bolničkom parkiralištu i da to parkiralište bude isključivo u domeni, odnosno bude dostupno onim korisnicima koji traže zdravstvenu uslugu. Što se tiče pacijenata koji su nepokretni, koji trebaju hitnu medicinsku pomoć, koji ne mogu pristupiti domu zdravlja ili bolnici, oni onako imaju pravo ulaska u krug bolnice i doma zdravlja i to im je i ovoga časa omogućeno. Nažalost, pacijentima koji bi se željeli parkirati, ne mogu se parkirati jer je jednostavno nemoguće upravo zbog toga što svi iskorištavaju jedinu oazu koja nije naplativa u tome području. Zato mislim da je upravo suprotno od vašega što ste iznijeli, potrebno uvesti naplatu tamo da bismo omogućili ljudima koji stvarno žele doći. Što se tiče cijene naplaćivanja, ja se slažem da ona bude u ovome kako je i predloženo u ovom prijedlogu, zato što smatram da za to vrijeme koje je tamo, nigdje na svijetu ne postoji mjesto parkirališno gdje se ne naplaćuje. Nažalost, niti zdravstvene usluge nisu besplatne koliko god netko od nas misli da je sve besplatno, ne. I zdravstvene usluge također koštaju. Ali još jedanput napominjem da one zdravstvene usluge koje su hitne, koje su vitalno važne, se ne naplaćaju niti sada jer je takvim pacijentima omogućen ulazak u bolnicu i nikada se nije naplaćivao niti se ne smije naplaćivati. Stoga mislim da je mudrije dozvoliti naplatu parkirališta na tome mjestu i na taj način bismo rasteretili to parkiralište od onih koji ne koriste te usluge, a druga stvar i na taj način bismo omogućili da se konačno to parkiralište dovede u jedno pristojno stanje koje neće biti opasno po korisnike toga parkirališta, za sada je ono što se tiče tehničkih uvjeta blago rečeno neprihvatljivo. Pa zato predlažem da ipak tu odluku podržite jer mislim da na taj način idemo na korist našim građanima, korisnicima usluga bolnice doma zdravlja. Hvala vam lijepo. Replika? Kolega Forijan, replika. Kolega Kavlić, izvolite, šta je? Replika? A, dobro. Evo, ja ću biti vrlo kratak. Ne, pa to su zapisali. Ja ću biti vrlo kratak i slažem se da kolega Stapar ima apsolutno pravo reći svoje mišljenje, iznijeti svoj stav. Međutim, mi ćemo i dalje ostati kod našeg stajališta, jer smatramo da takav način i ta financijska sredstva koja bi se prikupila od tog parkiranja ne bi ni na koji način mogla izvući Koprivnicu, niti bi na bilo koji način mogla pripomoći danas sutra da se nešto u ovom gradu pokrene. Ja znam da ćete vi buriti, ali meni je žao, mislim da na kraju budemo tu donosili nekakve zaključke da koliko ko od vinice koraka napravi iz zraka udahne da bude to morao platiti. Mislim, to su stvari koje postaju već pomalo smiješne. Mi će se to pogaditi, mi će postati. Dobro. Zahvaljujem. Replika, odgovor na repliku, kolega Stapar.
replicirati cijenjenom kolegi Forijanu da nije ovdje odgovor pitanje... Da, odgovor na repliku. Da. Da nije pitanje to da će grad Koprivnica nešto zaraditi s ovim, jer nije uopće pitanje toga, nego je pitanje upravo to da omogućimo ljudima koji stvarno trebaju parkiralište, a korisnici su usluga doma zdravlje bolnice, da se mogu parkirati. Jer na ovakav način uopće ti ljudi ne mogu parkirati, već su parkirani svi okolni stanari i korisnici tržnice. Gotovo, odgovor na repliku si dobro. Nema više. Kolega Kavlić. Ne može nova replika na odgovor. Evo, izlaganja kolege Stapara, doznali smo da je vlasnik u tom homogenom parkiralištu u jednom dijelu i bolnica. Pa sad ne znam, bolnica kao dobar gospodar i tako dalje, da li će otpustiti taj dio koji koncesionaru zabadava ili će dobivati neku naknadu za to. I još mi je isto malo tu, što se tiče toga, sad je došao novi ministar zdravstva, ne znam kako će ta sva priča sa bolnicom izaći na kraju krajeva, ali ako govorimo o skrbi bolesnih, koji moraju, ne znam, udaljiti se od svoga vozila 300-400 metara, a nemaju, ne znaju s tim mobitelom raditi, ne mogu platiti parkirnu kartu i sad oni se moraju natrag vratiti ponovo, produžiti parking i tako dalje, ima tu dosta zavrzlama, tako da baš ne idemo tim bolesnima na ruku. Ljudi će opet naći rezervnu mogućnost, otići na sajmište, tamo će parkirati, nekako će se dovući do te bolnice, pa će bezbrižno sjediti tamo po 5-6 sati čekajući nekakvu pretragu i tako dalje, ali to isto nije tako tema. Zanima me isto nekakav problem vezano za te parkirališta, čini mi se da su parkirališta mjesta sve uža. Ne znam da li postoji kakav standard za to, ali nekako mi se čini da taman ima mjesta da stane jedan onako srednje klase auto na to parkiralište. Volio bih stvarno da znam pitanja, odgovor na ova pitanja koja sam postavio. Hvala lijepo. Replika ili... Ako se radi o usklađivanju sa zakonom ili u... Da. Radi se o usklađivanju sa zakonom i predstavljanju Ustavnog suda, znači vam pravi postavljena man, ako se ne odnosi na samo ja član. Da, ali to niste naveli da je se radi o usklađivanju sa... Imam pravo. Ajde, da vidimo kako je to usklađivanje sa zakonom. Ajde, da vidimo kako... Da, otvoren je članak 58 ovdje, ali niste se pozvali na usklađivanje sa znači, zakonom ili odlukom Ustavnog suda. No, ajde, molim te, pozovi se na zakon, da vidimo ko je. Ajde. Dakle, nastavljam gdje sam stao. Članak 11 predlažem da se mijenja. Za korištenje javnih parkirališta korisnik parkirališta mora imati parkirališnu kartu. Parkirališna karta izdaje se kao jednosatna ili višesatna parkirališna karta u daljem tekstu karta. Izgled i sadržaj karte za korištenje javnih parkirališta određuje organizator parkiranja u suglasnost nadležnog upravnog odjela grada Koprivnice. Tražim izmjenu članka 12 da umjesto dnevne stavi višesatna karta se, a stavak 4 da glasi: ako korisnik parkirališta ne kupi, odnosno ne preuzme kartu na način iz stavka 1 ovog članka, smatra se da je preuzeo višesatnu kartu koja mu osoba koju je ovlasti organizator parkiranja stavila na vjetrobransko staklo vozila i dužan ju je platiti u roku od 8 dana od dana njezinog preuzimanja. Iza stavka 4 dodati novi stavak 5 koji glasi: višesatna karta iz prethodnog stavka vrijedi od trenutka izdavanja do završetka vremena trajanja parkiranja tog dana koje vrijedi u kategoriji parkirališta u kojoj je vozilo parkirano. I stavak 5 postaje stavak 6. I predlažem da se u svakom daljem tekstu dnevna karta kao izraz zamijeni sa višesatna karta. Sljedeći članak koji tražim da se promijeni, članak 19, to je plaćanje putem SMS-a. Stari brojevi su bili za prvu zonu 8484, 8482 i 8483, pardon, to ovdje je krivo navedeno, 8481 za prvu zonu. Znači, mora se mijenjati na način, brojevi su promijenjeni od operatera i sada su 708481, 708482 i 708483. Mislim da ovo ne treba objašnjavati, to je čisto tehnički razlog. Želim
obrazloženje ovog zahtjeva pročitati. Dakle, dnevna parkirališna karta suprotna je odredbama direktive EU i odredbama članka 54 stavak 1 i 3 članka 96 stavak 1 i 2 Zakona o zaštiti potrošača. Da ne nabrajam dalje, daću vam koga zanima sve ostale članke. Dakle, radi se o tome da ako vozač želi cjelodnevnu parkirnu kartu, on će je kupiti. No nije mu ni ponuđena kupnja, ali ako neko vozač daje cjelodnevnu parkirnu kartu koju bi on trebao kasnije platiti, tada to vozač može smatrati promidžbenim darom trgovca. U ovom slučaju organizatora naplate javnog parkiranja, koja ga zakonski ne obavezuje. To proizlazi iz odredbe Zakona o zaštiti potrošača, gdje se u članku 54 zabrana slanja proizvoda i usluga bez narudžbe potrošača smatra ništavna. Dakle, nije dopušteno isporučiti potrošaču proizvod ili pružiti uslugu koju potrošač nije unaprijed naručio. A ovdje se, dakle, dnevna karta naknadno isporučuje bez naše narudžbe. To je suprotno zakonu. Također, prema članku 96. tog zakona, odredbe o takozvanom dnevnom parkirališnoj karti uz istovremeno postojanje za vozača povoljnije redovne jednosatne karte smatra se takozvanim nepoštenim ugovornim odredbama koje su ništetne, to jest pojam nepoštene ugovorne odredbe. Hoću samo reći, ovo ovako malo što gleda komplicirano kad čitam, ja ću to pojednostaviti. Mi naplaćujemo našom odlukom gradskog vijeća ljudima dnevnu kartu u visini od 80 kuna. Koncesionar parkiranje u gradu Koprivnici naplaćuje od 7 do 17 sati, 10 sati. Najveća cijena u gradu Koprivnici je 3 kune po satu, što znači najviše možete dnevno platiti 30 kuna ako plaćate sat po sat. Nelogično je i nepošteno da je... Plus PDV. Dakle, nepošteno je i smatram vrlo lošem odlukom gradskog vijeća da dnevna karta bude 80 kuna, jer dnevna karta mora biti stimulans da ljudi kupuju dnevne karte i ona mora biti jeftinija od zbroja jediničnih sati za dnevno parkiranje. Zbog toga je već Ustavni sud Hrvatske neke odredbe u takvim ugovorima poništio i presudio u korist tužitelja. Nedavno je u Dubrovniku također sud poništio odluku gradskog vijeća o dnevnoj karti. Grad Varaždin je već uveo ovo što sam vam čitao, jer je smatrao isto to nepoštenim prema građanima Koprivnice. Želim samo pročitati još jedan dio, a to je u gradu Varaždinu gospodin Robert Podolnjak. Taj gospodin je predsjednik odbora za statutarno pravna pitanja gradskog vijeća grada Varaždina, profesor na Pravnom fakultetu u Zagrebu, koji za dnevnu kartu kaže sljedeće, a imali su pritužbu kad je gradsko vijeće Varaždina donijelo ovakvu odluku koju ja predlažem, Crtorad iz Varaždina, koncesionar se žalio na to, pa im je taj gospodin odgovorio sljedeće. Vreme, ajde završimo. Prvo, o uvođenju višesatne karte umjesto takozvane dnevne karte, a prema koje će građani u buduće plaćati umjesto 100 kuna samo iznos koji odgovara umnošku jednosatne cijene parkiranja i broja sati koje je preostalo do isteka vremena naplate tog dana, taj model ne samo da je neosporno pravični prema građanima, već je neosporno u ovlasti gradskog vijeća. Naime, institut dnevne karte izmišljen je od strane parkirnog lobija, tvrtki koje se bave naplatom na javnim parkiralištima, nakon što je Ustavni sud odlučio da su ranije propisane kazne protivne Ustavu. Dnevna karta od 200 kuna prva je prihvaćena u Zagrebu 2009. godine, a potom se proširila širom Hrvatske. U Varaždinu ona je uvedena odlukom gradskog vijeća, što znači točno na dan dvije godine nakon potpisivanja ugovora o koncesiji, dakle dnevna karta je izmišljena nakon sklapanja ugovora s Crtoradom, tako da o njoj logično nema ni spomena ugovora o koncesiji, niti je mogla biti dio koncesijskih uvjeta. Ona je uvedena odlukom gradskog vijeća, a kako se pokazalo da je to loše rješenje, to isto gradsko vijeće tu dnevnu kartu ukinulo. Nema govora o povredi ugovora o koncesiji. Dakle, dobro. To je gradsko vijeće Varaždin odlučilo. Zavoljujem, evo, toliko. Postavit ću vam ga ponovo. Izvolite. Ne, od Maja se mora očitovati. Gradonačelnica. Ne, možete raspravu, ali... Aha, dobro. Ok, prvo ti za raspravu, onda ono očitovanje o amandmanu.
Moram nas nekak sad malo spasiti i opravdati, jer je kolega Forjan provalio kako planiramo spasiti gradske financije. Što se tiče parkirnih mjesta, to stručne službe rade sve ove godine, nekad se neka mjesta ukinu, nekad se uvedu. Ovaj put smo uveli u dogovoru sa institucijom policije da se ispred policije plaća parking, što se do sad nije, tako da ulazimo s tezama da sad tu nešto je više ili manje, to jednostavno nije točno. S obzirom da je bila priča da li ovo oko bolnice moralno ili etično, ja moram samo spasiti obraz grada. Nije nigdje to spomenuto baš brojčano. Grad je bila zadnja instanca koja se očitovala na uvođenje parkinga kod bolnice. Prije svega se oko toga usuglasila struka, znači Opća bolnica dr. Tomislav Bardek, Zavod za javno zdravstvo Koprivničko-križevačke županije i Dom zdravlja Koprivničko-križevačke županije, te nakon toga dala suglasnost Županija Koprivničko-križevačka i nakon toga smo dali suglasnost mi. A mi smo tu vjerovatno najključniji, bar ćemo tako medijski ispasti, jer od 120 mjesta 35 je gradsko. E sad ja ne znam, jedino da mi, i s tim da u pregovorima sa tim institucijama je dogovoreno da će 15 ili 20 ići pod naplatu, a ostalo će se ostaviti za potrebe bolnice, doma zdravlja i Zavoda za javno zdravstvo na način na koji će oni to procijeniti. E sad ja ne znam kako smo, jedino da mi ostavimo ovih 35 nenaplatno, kao za građane Koprivnice, ali ne znam kako ćemo točno kontrolirati da li su to građani Koprivnice i kako to funkcionira. Možemo raspravljati o toj odlaci i sa aspekata gospodina doktora, i sa aspekata i običnih građana i pacijenata, ali ja sam samo htio nadodati da je naša tu bila zadnja i da mi kontroliramo najmanji udio tog parkirališta. A što se tiče da tamo parkiraju samo pacijenti, kolega Kavgić, ja se ne mogu se tu složiti sa vama. Jer smo s jednom državnom institucijom došli u jedan vakum gdje su oni otkazali određena mjesta jer su smanjivali broj mjesta koji će koristiti i onda jedno 5-6-7 dana nisu uopće koristili ni jedan parking u gradu Koprivnici. Bar na adekvatan način. E onda kad sam ja pitao, dobro ljudi, a di se vi sad parkirate, znate koji sam odgovor dobio? Ha, ispred bolnice od onut imamo 10 minuta hoda do posla, pa ne bomo plaćali. Tak da, definitivno je da neke stvari neće ići na ruku pacijentima, ali je definitivno da se to bolničko parkiralište vrlo često izlorabi. Zahvaljujem, dajem pauzu. Još samo jedna opaska kolegi Tetecu. Ništa, vi ćete odlučiti što sa amandmanom. Mi smo dobili od Hrvatske parking udruge u kojoj su sve parkirna poduzeća preko zajednice gradova, gdje nas pozivaju da se uključimo u izradu zajedničkog zakonskog okvira koji će nakon toga ići na Ministarstvo prometa, jer danas u cijeloj Hrvatskoj imamo totalni rašomon s tim kartama, pa nešto ide na sudove, pa sudovi presuđuju ovako, pa neki love u mutnom, pa neki ne love u mutnom. Ako se vi slažete, ja vam savjetujem, ja vam mogu i to proslijediti, možemo zajedno sjesti, možda i do sljedećeg gradskog vijeća uputiti neke upite i Hrvatskoj parking udruzi i udruzi gradova. U komunikaciji koju smo imali sa njima, od nas je traženo, nije traženo, nego nam je savjetovano da ne idemo u nekakve izmjene dok se ne dogovorimo udruga gradova svi zajedno s kojim prijedlogom ćemo ići s obzirom da je totalni rašum. Ali to je u konačnici vaša odluka. Iz ovoga dopisa se samo iščitava da to zakonski na nivou Republike Hrvatske nije riješeno, da i Hrvatska parking udruga i Hrvatska udruga gradova traže rješenje upravo iz takvih slučajeva, ali do dana današnjeg još nisu dobili. Dobro. Kaj? Izvolite. Pa eto, drago mi je da je konstatirano da je nered. Ja ne znam za ovaj dio da udruge parkirališnih tih koncesionara pokreću isti taj postupak s obzirom da postoji stvarno nered. Ja se bojim jedne stvari. Bojim se da će prije ili poslije se i kod nas pojaviti ljudi koji će tužiti gradsko vijeće da je doneslo protuzakonitu odluku. Znači, dočekat će nas kad tad će se pojaviti neko. Ja se ne bih htio dovesti u tu situaciju da mi ovdje na gradskom vijeću stvarno donosimo protuzakonite odluke. Ako to nije zakonom precizno regulirano, mogu prihvatiti nekakav razuman rok da pričekamo. Ali niste rekli koji je to rok. Dakle, moja ponuda je da se do
kraja ove godine, u svakom slučaju to pitanje razriješi. Ako se neće postići dogovor tih koncesionara sa državom da se izmeni državni zakon, nema prepreka da mi donesemo ovakvu odluku, pa dok se donese taj zakon, mi ćemo mijenjati našu odluku. Eto. Hvala kolega Tetec, ali samo da jednu stvar kažem. Mi ne donosimo sad odluku, mi samo važeću odluku mijenjamo u jednom članku. Ništa drugo. Znači, naša odluka je i ranije važeća. Bila je prije godinu dana, prije dve godine i sad je. Mi samo mijenjamo jedan članak te odluke. Razumijem ja to. Mi ne donosimo sad odluku o dnevnoj karti. Mijenjamo jedan članak. O tome se samo radi. Zahvaljujem. Ali s obzirom da je moguće odluka protuzakonita, možemo promijeniti cijelu odluku. O tome ali govorim. Ali ovog časa to ne možemo. Da, jasno. Niti ja mogu stvrditi da nije, niti vi da je. Ili obrnuto. Dobro. Ok, zahvaljujem. Što se gradske vlasti tiče, ako ste vi spremni odustati od amandmana mi u roku tjedan, dva, dobro sad budu i ovi praznici, možemo složiti jednu ekipu koja će sjest da vidimo koji bi bio prijedlog naše gradske uprave, možemo se spojiti i sa udrugom gradova i sa Hrvatskom parking udrugom, možda i dogovoriti neki sastanak i već ćemo na jesen biti puno pametniji. Ako oni do tad neće imati nikakvo rješenje, postoje i pravnici u gradu, vjerovatno ćemo i tamo dobiti neke savjete, do kraja godine mi možemo izbiflati jedno zajedničko rješenje za koje se nadam da bi moglo proći jednoglasno na gradskom vijeću. Prihvaćaš predlog? Zahvaljujem. Da li još ima zainteresiranih za raspravu? Dobro. Zaključujem raspravu, kolega Tetec je prihvatio predlog, odustaje. No dobro. Ok, ali odustaješ sad od amandmana? Uvjetovano. Ma mislim, gle, nema uvjetovano. Ili odustaje ili ne odustaje? Jel odustaješ sad od amandmana? Sad si rekao da prihvatim. Zahvaljujem. Zaključujem raspravu. Dajem na glasovanje odluku o izmjeni odluke o načinu naplati parkiranja na javnim parkiralištima na području grada Koprivnice. Tko je za? 11 za. Protiv? Suzdržan? Znači, 7. Protiv, 1 suzdržan. Konstatiram. Ne, pa tam je još je. A, tam se da, nema, molim te, pa. Većinom glasova je prihvaćena ova odluka. Prelazimo na 16. točku, a to je donošenje odluke o davanju koncesije za obavljanje komunalne djelatnosti upravljanja i održavanja javnih parkirališta na području grada Koprivnice. Tko je predsjednik odbora za gospodarstvo? Molim da iznese stav odbora. Već sam htio da naglasim. Odbor je sa 2 glasa za i 2 suzdržana odglasao prijedlog odluke. Da li gradonačelnica želi kao predlagatelj? Otvaram raspravu, koja je za kolega Forjan, izvolite. Emina? Poštovani kolege, evo došli smo na donošenje odluke o davanju koncesije za obavljanje komunalne djelatnosti upravljanje i održavanje javnih parkirališta na području grada Koprivnice. Da bi uopće donijeli odluku o davanju koncesije, moramo razjasniti prvo nekoliko vrlo bitnih stvari, a koje će, vjerujem, biti spomenute kroz raspravu. Prvo, u planu rada gradskog vijeća grada Koprivnice stoji pod točkom 21. Donošenje odluke o davanju koncesije za obavljanje poslova, upravljanje i održavanje javnih parkirališta, rok prvo tromjesečje 2014. godine. Ugovor sa Koprivnica parkingom o koncesiji je potpisan, da se malo podsjetimo, 2009. godine za period od 5 godina i ove godine u drugom mjesecu je istjeklo 5 godina. Iz ovog su jasne dvije stvari. Prvo, nije poštivan poslovnik o radu gradskog vijeća i prekršenje.
Drugo, Koprivnica je bila 3 mjeseca bez koncesionara. Naplaćivali ste građanima parkiranje protuzakonito i trebali bi im vratiti novac. Ne govorim ovo bez veze, tu je nešto rekao i kolega Tetec. I podsjećam vas kako je to završilo u Dubrovniku, gdje će morati vraćati građanima novac. Posebno me zainteresirao članak 17 glasnika 2/10 koji je donijelo gradsko vijeće o načinu korištenja javnih parkirnih mjesta, a na tragu onoga je što je govorio kolega Tetec. Ako korisnik u roku od 10 minuta od parkiranja nije istaknuo parkirališnu kartu ili dobio povratnu SMS poruku da je platio, zamislite sad ovo, smatra se da je pristao preuzeti dnevnu kartu, to je prekrasno, smatra se da je on pristao. Termin smatra se je proizašao iz termina kažnjava se na način, to moramo jasno reći. Slažem se da mora biti odredba ukoliko netko ne plati, ali nikako u ovakvom terminu. Tražit ćemo jasno, kao klub vijećnika, promjenu odluke gradskog vijeća u članku 17 i članku 24 da cijena jednodnevne karte ne bude veća od 45 kuna, makar moram podsjetiti da se radi o novcu zajedno sa PDV-om, ako uzmemo po satu 37,5 kuna. A samim tim niti cijena kazne ne smije biti veća od 45 kuna, a ne 100 kuna, dragi moji prijatelji, kako je bilo do sada. Sa dosadašnjom odlukom gradskog vijeća, svatko tko je platio kaznu pod nazivom smatra se da je pristao, poklonio je koncesionaru 62 kune i 50 lipa. Ukoliko se ne usuglasimo oko promjena u člancima 17 i 24, za navedene odluke o nastavku koncesije nećemo glasati jer su nanijele veliku štetu građanima grada Koprivnice i dobro si prosim vas zapamtite ovo kaj sam tu sad rekel i po pitanju naplate i po pitanju dogovora koncesionara i ostalih institucija gdje isključivu štetu na tome imaju građani grada Koprivnice. Hvala lijepa. Ja mi samo jednu stvar upozorio kolegu Forjana. Mi sad ovdje ne raspravljamo o odluci koja je važeća. Raspravljamo o odabiru koncesionara i o ničemu drugome. Sam vam rekao uvodu šta ste napravili. Sam vam jasno rekao da ste prekršili ono što ste dobili. Ja bih molio da predlagatelj se obrati da obrazloži neke stvari. Besna. Sačekate s koncesionara. Ima neke kada se zove procedura, čovječ. Da, procedura se treba raditi 3 mjeseca prije nego ste, a ne 3 mjeseca kasnije. To su stvari koje niste baš. Gospodine Forjan, za svaki dokument, to znate, dosta dugo ste u vijeću već i znate da u gradu ne postoji vakum prostor, pogotovo vezano uz javne natječaje koji su javni. Pokrivenost ovog prostora, dok ste rekli vakum prostor, da je, nije istina, imamo aneks ugovora. A ovo je procedura koja traje i javni natječaj je bio. I svi dokumenti i pokrivenost svih dokumenata možete jasno vidjeti u gradu, u gradskoj upravi. Jer ne možete utjecati vezano na javnu nabavu koja se provodi. Dobro, Mina Kovačević se javlja. Gle, u slučaju kad koncesiju ne produžiš, dužan si raditi aneks ugovora jer moraju stvari funkcionirati. Ma ne ide, nema. Ernest. Dobro, kolegica Emina, izvolite, da ne raspravljamo sad ovako jer nisi u pravu. Ja bih se ukratko osvrnula na jednu nepravilnost koja je trenutna, pa vas molim da s obzirom da će vjerovatno
većina ovom gradskom vijeću donijeti ugovor o sklapanju novog ugovora o koncesionaru, a to je riječ o parkiralištu u ulici Josipa Vargovića, gdje na znakovima na dva mjesta je navedeno da se naplata parkiranja vrši u razdoblju od 7 do 20 sati. Ne, i tamo se, znači to je prva zona gdje jasno piše da se parking naplaćuje. Bilo... Ona je privatni parking. Ne, ne, ne. Prva zona piše naplata. Ne, ne. Ona ali, pita... ali slušajte sad samo, znači ako ja nakon 17 sati uplatim parking na automatu ili putem SMS-a, dobijem obavijest da sam platila parking za idući, znači idući radni dan kad se vrši naplata od 7 sati. Što znači da ja ako sam platila parking nakon 17 sati, sam nekome poklonila svoje 3 kune ili ih je neko naplatio protuzakonito, u ovom slučaju Koprivnica parking. Molim vas da... Zakaj bi platili poslije? Ali zato što piše na znaku. Ja ako sam došla u Koprivnicu i ne znam da, da lijepo piše uputa, jasno da se mora plaćati do 20 sati. Ja ne znam da je to sad izuzeto ili da je to neko krivo tamo napisao. Ja ako prosječan građanin moram poštivati za, znači, proceduru, dobro, okay, a da ne dobijem kaznu. Dobro. I u tom razdoblju se znači protuzakonito naplaćuje parkiranje. Ja vas molim da to predete. Samo malo. Mora... Replika, rasprava. Dobro, tamo su dve tabule. Poštovana riječnice, to parkiralište je privatno parkiralište. Ma razumijem ja vas, gospodin vlasnik parkirališta nije grad, nego privatna osoba. Pa, pa, ne, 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 pardon. Tamo pa čekajte malo. Su, tamo su dve table. Jedna je za prvu zonu. Parkiralište od 7 do 7, je, a drugo je od osobe, privatne osobe, ne od grada. Dobro, poslat ćemo ekipu da to pogledamo. A Grošićevo parkiralište. Dobro, ajmo, nemojmo to... Ti tam ne bi smjela ni parkirati na onom iza rampe, to je njega. Pa da, dobro, ne znam. Dobro, ako je tu problem, to treba stvarno provjeriti. Dobro, provjerit ćemo to. To stvarno, ja ne znam, ja tam parkiram, plaćam, ali ok. Kolega Kavgić, rasprava. Ok. Ja sam se javio da će bolje reći upravo na ovu temu kad je Demina tak bedasta izgleda. Pa nije bedasta, to je dobro, dozvoli. Dobro, ajde kolega Kavić, prosim vas. Evo ovako, odlično Vargovićeva, ja sam tako platio ko budala par puta parking. I od tad više ne parkiram tamo. I sve kaj je Mina rekla istine. I uopće me ne zanima je li to privatno parkiralište ili što. Gore su lijepo brojevi, mi imamo koncesionar s kojim imamo ugovor, vjerovatno i taj čovjek to ima, ali mi vam ističemo problem. I smatram da se, ovoga, s obzirom da mi imamo odluku o načinu i naplati parkiranja, da se s tim trebamo pozabaviti. Apsolutno. Ajte vi meni objasnite otkud ja znam čija je površina, kakva je površina, sve isti automati, sve isti brojevi, sve iste zone. Čemu vi meni pričate? Ja ne govorim radi sebe. Ja govorim radi građana Koprivnice koji isto ispadnu bedaki kak i ja. I ja se ne smatram prosječnim građaninom, nek se smatram građaninom grada Koprivnice. Imam pravo pitati, imam pravo zahtijevati od grada da provjeri stvari i vi ćete to naravno napraviti. Hvala lijepo. Jasno. Ne, ne, dobro. Gle, ako je postoji problem, treba ga provjeriti. I kolega Kavgić, rasprava, izvolite.
Pa, mene boli i bode me u oči ovo šljučano parkiralište na Florijanskom trgu, koje je ipak trebalo biti ogledalo našeg grada, možda malo manje ovo u Svilarskoj ulici, koje se nalazi ispred muzičke škole Fortunata Pintarića, i mislim da bi tu trebalo učiniti nešto. Dobro, sorry, umjetničke škole Fortunata Pintarića, mislim da bi to po tom pitanju trebalo nešto učiniti. Građani koji plate kartu nisu zaslužili da gaze u polokvama vode, da im se onaj šljunak ili šoder, kako hoćete, lijepi za gume, poslije toga to sve frca po ulici i po asfaltu tamo otkud izlazi i tako dalje. Ono parkiralište Fortunata Pintarića može biti interaktivno, znači u vrijeme dok nije poslije recimo nekog vremena parkiranja, može služiti kao nekakva pozornica, nekakva događanja, recimo glazbene škole u tom dijelu. Ne? Mislim da budući koncesionar bi, ili grad, trebalo sanirati ta dva parkirališta, da bude to nečem. Ne? Ovako čini se, ljudima se čini da su pomalo i prevareni. Evo, hvala lijepo. Zahvaljujem. Ne, on je za raspravu. Da, predlagatelj na kraju se javi. Užiš. Nisam ja se javio. Da, ali je postao obično. Na kraju se ti moraš javiti. Kolega Kavkić, što se tiče i Florijanskog trga i sinagoge, zahvaljujemo na dva dobra prijedloga i na dvije dobre konstatacije, ali opet ponavljam, nekak malo danas preteško, prevareni su građani, izvarani su građani, ispada da smo grad u kojem nema ničega i nikoga. Možda malo taj nivo komunikacije bi trebali svi skupa držati. Nekad je problem i u nama s vlastom. Florijanski trg, i danas je to izglasano, ona parcela ide u prodaju, jer je namijenjena za izgradnju stambeno-poslovne građevine. Prije 5-6 godina smo imali lijepe ponude za to, danas imamo neke upite, tamo je u planu, možda ovisno o privatnom investitoru, i podzemna garaža, tako da će se na taj način riješiti taj problem, a mislim da se slažemo da nema vajte da sad idemo nešto asfaltirati gdje neko planira nešto graditi, pa će onda morati trgati što smo mi asfaltirali. A što se tiče sinagoge i škole Fortunata Pintarića, vidimo da imate dobrih ideja, bilo bi zgodno i lijepo, ja vas javno pozivam da dođete u gradsku upravu, u naše stručne službe. Mi ćemo vrlo skoro, i to nam je plan, tamo crtati na koji način ćemo urediti i okoliš i parking, jer ta škola će se graditi putem JPP-a, Svilarska će dobiti jednu sasvim novu vizuru i svaki novi prijedlog je apsolutno dobrodošao. Hvala. Ok, kolega Tetec, rasprava. Pa ja bi se isto samo kratko nadovezao na ovu problematiku oko ovih, reći ću, neuređenih parkirališta, iako su i ona dozvoljena kao šljunčana, po našem poslovniku smo dozvolili takav način da budu parkirališta, iako ja smatram potpuno neprimjerenim da usred centra grada, najužem centru, imamo šljunčana parkirališta, mislim da je to stvarno neprimjereno i da bi to koncesionar trebao riješiti. Druga stvar koja je mene bode u oči, a vjerujem da svi vi vidite, vi svi gradski vijećnici više manje krećete se kroz Svilarsku ulicu i tamo ispred komiteta, kako zovemo zgradu, maltene su iscrtali sve što je bilo moguće iscrtati. Parkirno mjesto, kad se parkiramo tamo, ne možete otvoriti vrata jer je ograda od kuće, jer jednostavno nema prostora da otvorite vrata. Hoću samo reći, mislim da bi trebalo obratiti pozornosti na nekakve standarde, da se ne ide na maksimalno na ruku koncesionaru da iscrtava parkirna mjesta gdje god želi, da bi samo dobio više mogućnosti naplate. Čak u Svilarskoj ulici se je uzurpirao i pješačka staza, nogostup se preko pješačke staze se iscrtalo mjesto za parkiranje. Hoću reći, maksimalno se koristi svaki kutak da se iscrta parkirno mjesto da bi se moglo naplatiti. Danas sam evo s kolegom Lisjakom razgovarao, koji zna dosta o prometu, i pitao sam da li postoji nekakva pravila oko toga kako parkirno mjesto mora imati dimenzije i tako dalje. Rekao da nije siguran da postoji, ali znači mi smo ti koji možemo to odrediti, bez obzira ako ne postoji. Znači, ne može se baš iscrtavati svagdje gdje se god hoće.
Znači, ja smatram da bi se to ipak trebalo malo pripaziti gdje su sve obilježena parkirna mjesta i na koji način i da li su primjerena. Druga stvar koju želim reći ovdje, što me malo zanima, evo, neću reći da je išta loše, da je bilo šta u pitanju, ali me zanima, ne mogu iščitati. Kad dodjeljujemo koncesiju koncesionaru, uvjet je najpovoljnija ponuda, ako se ne varam, i nema drugih uvjeta. Zanima me zašto se ne postavi nekakva minimalna cijena, znači, koncesije, ili je postavljena možda, ne, nisam siguran. A ako je postavljena, onda me zanima na temelju čega je postavljena. Ko je to procijenio? Koliko parkirnih mjesta mi u Koprivnici prodajemo koncesionaru, ili to jest iznajmljujemo? Koliko smo parkirnih mjesta prije 5 godina iznajmili koncesionaru, a koliko danas? Ne moram znati ništa, ali mi sklapamo ugovor s koncesionarom i bilo bi lijepo da mi to znamo. Ja smatram, mišljenja sam u stvari, da od prije 5 godina danas ima najmanje duplo parkirnih mjesta u gradu Koprivnici. Možda sam pretjerao, ima ih jako puno više, a postigli smo malo višu cijenu nego što smo imali prije 5 godina. Znači, da li imamo te podatke uopće? E, pa volio bi to, ne moram možda danas čuti, ali da mi se dostavi. Zahvaljujem. Može, zahvaljujem. Ima još zainteresiran za raspravu? Ne, zaključujem raspravu. I dajem na glasovanje odluku o davanju koncesije za bavljanje komunalne djelatnosti, upravljanje i održavanje javnih parkirišta na području grada Koprivnice. Ko je za? Protiv? Suzdržan? Kolega Suvalj, protiv ili? A, dobro. 300 uzdržan, 5 protiv i 10 za. I moram reći da je kolegica Helena Hečimović napustila sjednicu. Tako da nas ima 18. Prelazimo na točku 17. A, koga? 17. A to je donošenje pravilnika za provedbu programa povećanja energetske učinkovitosti obiteljskih kuća na području grada Koprivnice. Molim predsjednika odbora za gospodarstvo. Piše 18. Da, ja sam pomaknuo. Konačno jednoglasno. Da li predlagateljica želi uzeti reč? Ajde. Ajde. A imali ste amandman? Amandman predlagatelja ili usvojen, pa nema veze, reći. Pa onda ne moram govoriti, ne ako reći, su... da znaju drugi, dobro, jer samo znaju članovi odbora. Ne? Pardon, oprostite, vezano uz točku dnevnog reda postoji amandman. Amandman na prijedlog pravilnika za provedbu programa povećanja energetske učinkovitosti obiteljskih kuća na području grada Koprivnice. Amandman će biti u privitku. Jel treba ne, pa ne sve? Treba. Ne, dobili su na klupe. Onda ne. Dobili su, na. Dobili su na klupe vijećnici. Vi, ima više. Ima 4 amandmana i na klupe. Dobro, ok, štima. Evo, predlažem da... Dobro, otvaram raspravu, ima li tu kolega Forijan pa kolega Kavgić. Evo, vrlo kratko, s obzirom da je i na odboru podržano, mislim da je to dobra stvar, da je to pozitivna stvar i da su to stvari koje mi u budućnosti trebamo raditi, na koji način ići u korist i pomoć građanima grada Koprivnice, i kao klub vijećnika HDZ-a i HSS-a to ćemo podržati. Hvala lijepa. Kolega Kavgić, izvolite. Gle, senice, porezi se moraju platiti, to je maksimalni iznos koji možemo. Pa evo, mi laboristi isto također podržavamo ovaj pravilnik, mislimo da je hvale vrijedan, da napokon nešto i za naše građane i za energetsku učinkovitost. Nadam se da će velika većina naših građana moći iskoristiti taj novac koji je ovdje predviđen ovim pravilnikom. Hvala. Zahvaljujem. Ima li još zainteresirani za raspravu? Ako nema, zaključujem raspravu. Kolega Forija, može.
Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje pravilnik za provedbu programa povećanja energetske učinkovitosti obiteljskih kuća na području grada Koprivnice. Tko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće jednoglasno usvojilo predloženi pravilnik. Idemo na točku 18, a to je donošenje zaključka o prihvaćanju izvješća o radu Savjeta mladih grada Koprivnice za 2013. Molim gradonačelnicu da iznese svoje mišljenje. Na temelju članka 40 Poslovnika gradskog vijeća podnosim mišljenje o točki 19 dnevnog reda sjednice gradskog vijeća kojem podržavam izvješće o radu Savjeta mladih grada Koprivnice za 2013. godinu. Zahvaljujem. Molim predsjednika odbora za obitelj i mlade da iznese stav odbora. Odbor je jednoglasno podržao izvješće o radu Savjeta mladih grada Koprivnice za 2013. godinu. Dobro, zahvaljujem, otvaram raspravu. Ima li zainteresiranih? Nema. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o radu Savjeta mladih grada Koprivnice za 2013. Ko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće jednoglasno donijelo predloženi zaključak. Prelazimo na točku 19. A to je donošenje odluke o osnivanju Savjeta mladih grada Koprivnice i pod B zaključka o raspisivanju javnog poziva za isticanje kandidata za izbor članova i zamjenika članova Savjeta mladih grada Koprivnice. Pa molim predsjednika odbora Željka Vugrinca da iznese stav odbora. Molba, naravno. Pod točkom A odbor je jednoglasno podržao prijedlog odluke o osnivanju Savjeta mladih grada Koprivnice, također pod točkom B odbor je jednoglasno podržao prijedlog zaključka o raspisivanju javnog poziva za isticanje kandidatura za izbor članova i zamjenika članova Savjeta mladih grada Koprivnice. Ok, zahvaljujem. Da li želi gradonačelnica? Ne, ne. Predlažem objedinjenje rasprave, glasanje odvojeno. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o osnivanju Savjeta mladih grada Koprivnice. Ko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće jednoglasno usvojilo predloženu odluku. I dajem na glasovanje zaključak o raspisivanju javnog poziva za isticanje kandidata za izbor članova i zamjenika članova Savjeta mladih grada Koprivnice. Ko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće jednoglasno usvojilo predloženi zaključak i s obzirom da smo iscrpili dnevni red, zaključujem 10. sjednicu gradskog vijeća i najavljujem vam sljedeću sjednicu u drugoj polovici 7. mjeseca.